ali sam odlučio na šta, pa radije ću da umrem nego da radim ono što ne volim. Ali kad tako doneseš odluku sa jasnom namerom da nema povratka nazad, da ćeš da probaš da sve od sebe, stvari se menjaju. Možda naš naše uvjerenje koje zapravo nije istinito. Koje nije istinito uopšte, već je jedna super izgovor da se kaže da ja nisam odgovoran za, za svoj život. I to je najteža stvar koju svako osoba može promeniti. Ostvarivanje tvojih ciljeva zavisi isključivo samo od jedne stvari, od tvoje sposobnosti da zadržiš fokus dovoljno dugo na tom cilju. Ali svi ti tamo ljudi, da li su neuronaučici, da li su koučevi, da li su podcasteri, da li su šta god, nije bitno, nisu odrasli na Balkanu. Da je život samo velika Ako padneš, staviš osmeh, nastaviš da li digraš. Uh, pozdrav iz Biznis Kluba 5 Sky Office u Zagrebu Nova lokacija uh, Lud Podcasta Ja sam Vinko uh, I hvala ti što, što Pratiš još jednom uh, Danas je preko puta mene uh, Izuzetno popularna Osoba i popularan gost U zadnje vrijeme Zašto to kažem? Zato što uh, Sam primijetio da ga i drugi podcasteri U Hrvatskoj uh, su ga pozivali Kao svog gosta uh, U zadnje vrijeme, pa ja mogu dati čak i, i mali shout out recimo super human life podcastu ili ili, ili podcastu uh, uh, od Matea uh, Matea Čorluke uh, Human Lab podcast preko puta mene je i sad ću reći onako sa finim istarskim pošto ovaj Srđan živi u Puli znači preko puta mene je Srđan Bogićević sam dobro rekao sa dva mekač yes, Srđane yes. pozdrav kako si hvala ti na pozivu, jako dobro. I uzbuđen mogu ti reći. Uzbuđen? uzbuđen. Ozbiljno. Znači, ja nisam ni malo uzbuđen, ali evo, gledatelji ne znaju da sam tri puta ponavljao uvod, što mi se nikad nije desilo do sada, ali evo, ne znam, pokušao sam neki novi, kao neki fancy uvod, ali nije prošao, lajte. A, srđane, hvala ti što si prihvatio moj poziv, što si gost Lut Podcasta, jel bi mogo reći u par kratkih crtica zašto si ti tu ovaj, i šta trenutno radiš u životu da je toliko, da je toliko ovaj, potražnje za tvojim znanjem i za onim što ti radiš sada? Mm. Kad me pitaju no, ko sam, šta sam, kako sam, običan, volim kažem sam običan čovjek, ali generalno, ajde, ako ćemo po tom nekom principu um, pisac, autor knjige, tačnije dve, i neuroistraživač kad kažem neuroistraživa, znači da istražujem sve one stvari koje mene pre svega zanimaju vezano za reprogramiranje podsvesti, znači sve protokole i prakse koje mogu omogućiti da promjenimo svoj mozak i telo, kako smo živjeli kvalitetnim životom. I to radim s jednom ogromnom strašću i razlog što je to sada postalo malo potraženije, da kažem, u zadnje neko vreme, je, ja verujem čisto zbog načina koji možda pričam, jer nauku prezentujem po narodski uz neke psovke <laughs> i tako neke stvari gdje ljudi mi šalju konstantno poruke i kažu e hvala konačno da neki naš Balkanac onako sočno kaže neke stvari i stručno ali i narodski rečeno. I mislim da ta neka pojednostavnost, mislim da imam ta neki da pojednostavim kompleksne stvari na lako stvarljiv način da svaka osoba koja sluša može stvarno razumjeti čemu se radi, da ne bude previše kompleksno. Jer na primjer, zadnjih nekoliko godina sam proveo a, konstantno čitajući naučne radove i budu brutalni naučni radovi, dođu nova otkrića i dati i sad neki naučnik izbaci rad na PubMedu, Neuroscience News, to su neki sajti koji ja pratim i ti pročitaš rad, sve super, sve dobre studije, nema protokol. Znači dao si mi bukvalno brut, brutalnu teoriju, sve lepo, a šta radim sa tom teorijom? Znači nema protokol. I onda su pojavili se neki novi naučnici koji spočedaju protokole, ali opet sve je to nekim kompleksnim jezikom objašnjeno, da je većina ljudi ne zanima to uopšte. I onda ajde da ja to prezentujem malo jednostavnije i mislim da je tu možda razlog zašto je eventualno moj profil skočio i moj neke, kažem, i program i, i svašta biznis, I biznis zapravo da, je krenio da. puno bolje iza cijele te priče. Ono što je bila moja želja zapravo kad sam pokrenio Lud Podcast, malo sam proučavao ovu našu sredinu recimo ovaj, balkana e, vidim da, da smo izuzetno okrenuti i da smo ovaj, mentalno u americi e, da smo impresionirani i da smo pod utjecajem tog sadržaja iz amerike ovaj e, i moja je želja bila da ja krenem pa vidim da su krenili drugi oko mene ovaj na ovim našim prostorima raditi sadržaj na te teme ovaj, razvoja čovjeka, ljudskih potencijala i tako nekih stvari, ovaj, što mi je izuzetno drago e, i moja želja je zapravo bila da zašto, zašto bi mi stalno slušali Amerikance što oni nama imaju poručiti, sve ok, ovaj, zašto mi ne bi slušali ljude sa naših prostora i vidjeli što oni imaju za poručiti i zašto bi, mi, zašto bi stalno ljude s ovih prostora smatrali manje bitnima ili manje vrijednima i ovaj, njihovo znanje u odnosu na ono američko. A ja se nadam da ćemo doći do trenutka kad će Amerikanci slušati što se e, događa na ovim prostorima i na koji način se promišlja kod nas. Evo, to je moja želja. naša mm. je zanimljivo? Što recimo, kad neko koji je na Balkanu i žive u Kanadi godinama, imao priliku da prisustvujem nekom znanju, informacijama koje stvarno ne postoji, kad ne postoji, ne izučava se, bar ne u, u kontekstu koji se tamo to radi, mislim, tamo imaš pravih, ja nisam neuronaučnik, samo neuroistraživač, čitam literaturu, prevodim je i dajem ljudima na jednostavan način da je svare i primene, dok tamo imaš pravih neuronaučnika koji su stvarno fantastični i podcasteri i biznismeni i znaju da, da predaju znanje, ali svi ti tamo ljudi, da li su neuronaučnici, da li su koučevi, da li su podcasteri, da li su šta god, nije bitno, nisu odrasli na Balkanu. I oni ne znaju što znači život ovdje, ne poznaju nisu, kulturu, ne poznaju, kultur, ne poznaju mentalitet, nisu prošli kroz neke ratove kroz koje smo mi možda prošli. I vrlo često čuješ recimo na mom Instagramu da ja konstantno ljudima govorim, ali zašto čitate strane autore? U dužno poštovanje prema svima njima koji stvarno imaju fenomenalan Zbog sadržaj. Zbog percepcije vrijednosti očito. Tačno, ali da promijenimo to da ja dovodim ljude za koje znam da imaju kvalitetnu knjigu, koji imaju kvalitetan sadržaj, koji imaju kvalitetan YouTube kanal, kvalitetan podcast. Hajde da vidimo promjenu taj narativ. Međutim, ne mogu ja da kažem tebi da čitaš domaćeg autora ako ga ja ne čitam. To je vrlo bitna stvar. Bravo. E sad, pošto ja ne čitam knjige, jedno sam naredim to već godinama, is, neko nekog nego što mi je lakše podcast, ja slušam i audio knjige, mm -hmm. ono što sam također počeo da propagiram jeste slušanje domaćih podcastera. Ali sam i tako i sam zapratio nekoliko vas i počeo sam da slušam. Jer onda ako tebi kažem, to je neki integritet i neka vrednost iza čega ja stojim. I vrlo je bitno da promovišemo one ljude koji stvarno se trude da pomognu, kao što je ovaj podcast, kao što je dva koje si spomenu, ima tu još dosta njih, ali zaista je vrlo, vrlo bitno da promijenimo mindset, jer ljude koje dovode, a ja sam gledao vaše goste, a kad kažem vaše, mislim nekoliko vas, to su ljudi koji su ovdje odrasti i ovdje kreirali biznis i ovdje napravili promjenu. A promjena ne kreće negdje tamo, samo što to negdje iz Amerike, Kanade, ne znači da je više vrednije od ovoga ovdje. Šta više, uveć biti vrednije od ovdje, jer ta osoba je prošla ovaj sistem gdje postoji jako velika korupcija, da postoji jako veliki broj, trebati konekcija, veze, svašta nešto, teško je probiti se možda je to bilo povjerenje, pa po meni to nije više percepcija, ja vjerujem da je lako probiti se ovdje, da je, to je nešto što recimo meni Kanada dobro donijela. je daleko otvorenija zemlja pa mi je omogućeno da više, veću i širu sliku vidim, i sad recimo kada meni ljudi kažu da ovdje teško se živi, meni to ne pije vodu. Ja mislim da je to ipak malo generacijski prevedena ta svijest I, sa kolena kolena. Možda na naše uvjerenje koje zapravo nije istinito. Povjerenje. Koje nije istinito uopšte, već je jedna super izgovor da se kaže da super ja nisam izgovor. odgovoran za, za svoj život. Da. I to je najteža stvar koju svako osoba može promeniti. Nijedna promjena ne kreće dok ti ne prezmeš odgovornost i shvatiš da si ti taj koji mora prvo da, da krene od sebe, da se menja, da preuzme odgovornost situacija. Ne možeš uzeti odgovornost za neke situacije koje se desile, a nisu imali veze s tobom, ratovi, ne znam, zlostavljanje, traume. Ti ne, to je neke stvari koje se desile gdje ti nismo imao kontrolu, ali imaš kontrolu na svojim stavovima, imaš kontrolu na svojim edukacijom, da se obrazuješ, da pređeš preko toga, da nauči samo da izvučeš i odatle i da se pomiriš sa te tačke. Gdje svaka ta osoba može to uraditi 100%. Samo treba da zna kako. Potrebno je određeno znanje. I zato ima ljudi koji su... Ja znam veliki broj ljudi koji su, koje sam vidio iz prve ruke kako žive, šta nude, odakle dolazi informacije i kako uče. I mogu treći reći, ima veliki broj dobrih ljudi. Na, veliki našim, prostorima. Broj, na našim prostorima. Odakle dolazi informacije? Tim, na, tim ljudima? A, zavisi Mnogi od ovih koji ja. Sada ti kažem, mnogi o kojima ja koje na koje ja mislim i smo spomenuti njihove imena uglavnom iz sopstvenog iskustva. Mm -hmm. Što je vrlo, vrlo, vrlo bitno. Jer znanje se može pokupiti bilo gdje, ali to znanje ako se predaje kroz svoje iskustvo, to ima moć. No je nešto što recimo na mom Instagram profilu ili na, na mojim programima kroz moja učenja vrlo često ljudima govorim samo one stvari koje sam ja prošao. Desi mi se da osoba imam problem za koji ja nisam imao u životu, nisam ga iskusio, ali znam protokol za taj problem i kažem, po studijama koje sam ja pročitao, informacijsko je došao od te, te osobe, evo protokol proba, ja ga nisam probao i uvijek naglasim. I mi je vrlo bitno znati da, da neke stvari sam radio, neke stvari nisam. I uglavnom sve što predajem, predajem kroz svoje iskustvo, jer um, najbolji način učenja nije te, teorija, već iskustvena Akcija, iskus. teorija i, i ta, neko, ta neka praksa mm. slažem se s tom ono ajde da ostanemo još malkice na toj tematici mm -hmm. uh, mentalni sklop recimo ljudi s ovih prostora mentalni sklop ljudi iz, iz amerike ili kanade gdje si ti bio sa zapada ovaj, ja sam recimo sebe, sebe uhvatio isto tako da sam godinama zapravo uh, konzumirao sadržaj koji dolazi sa zapada mm -hmm. ovaj, bilo to kroz filmove glazbu knjige pa kasnije audio knjige podcaste i tako dalje i onda sam shvatio zapravo mislim ja, ja i kroz svoj posao svakodnevno pričam engleski jezik e, i kako sam konzumirao izuzetno puno sadržaja na engleskom jeziku shvatio sam da vokabular moj hrvatskog nije napredovao u odnosu na a opet nikad neću doći na razinu materinjeg jezika na engleskom jeziku jel tako niti će moj izgovor biti kakav treba i tako dalje tako da e, meni se tek nedavno dogodio taj mindset nekakav, svi ću da sad opet koristim engleske riječi, ovaj, da, da ok, idem pokušati. Recimo prva knjiga koju sam e, nedavno pročitao i gdje, gdje sam shvatio da, da, da na, na mom materinjem jeziku mogu dobiti puno više bogatstva, informacije, zato što razumijem dublje taj materinji jezik, a jezik je jako bitan i riječi su jako bitne, možda ćemo i doći kasnije do toga, je knjiga od Marka Aurelija Meditacije, koja je prevedena, pitaj Boga skoliko ova jezika, da bi došla na hrvatski, ali ta verzija mi se najviše svidjela, jer dobio sam puninu tog sadržaja te, te informacije. Hmm. Na šta je faza? Što recimo, ja sam radio na engleskom jeziku, tako je bila neka ideja, i moja supruga počinje mene da bocka, kaže. Mi putujemo svetom, kaže, radi na srpskom. Rad, niko ne predaje neuro nauku u Srbiji, u Hrvatskoj, ne postoji kao grana nauke. Ne, nema, niko ne postoji to znanje. Ma ja kažem, slušaj, ne pada mi rekao napad, mi rekao, svi tamo rekao pocrkaj, koji šiša. Ali to je bilo izbojog nekih mojih trauma koje sam imao zbog čega sam ja pobjegao sa Balkana i inače. I uglavnom mene supruga bocka, bocka, svema nam vremena mene bocka. Ja rekao, šta ti je ženo ono nešto da radim? I on, e, ajde poslušaj meni jednog, kada napišem blog na srpskom jeziku. Napišem ja blog i meni se toliko svidjelo, što sam ja mogu sebe da izrazim na način koji nikad nisam Moj engleski je savršen, ja ga pričam savršeno. Ali da mogu da opsujem sočno u svom blogu, to mi ništa lepše nije bilo. Sad ja prelazim da radim na naš jezik. I svidjelo mi se sve više i više ideja. I onda ja kontam rekao, čekaj. Prvo da izlečim svoje traume, vezano za, za neke i ta neke, neke stvari, sam uspio za relativno kratak period, ali sam odlučio da to znanje stvarno podijelo u našem jeziku pa da vidim gdje će da to da me odvede. Jer stvarno imam dosta hrabrosti da eksperimentišem i da menjam formate i da izbacim što mi se želi, radim sve ono što, što je u skladu sa mnom. Tako sam počeo i to je počelo ljudima se sviđa. Ali sam radio na jednostavan način da bukvalno kompleksnu nauku svako može da razume. I to kad tako prevedeš još iskustveno da dođe, ljudi su rekli, wow, daj nam još. Ja stvarno nisam očekivao da će neke stvari da se koji se dešavaju za nje par meseci. Očekivao ja sam u budućnosti, ja ne toliko brzo, ali verujem da kada vidim još neke druge ljude šta se dešava, imam osjećaj da ljudi polako sve više i više se okreću svojima yes. da kažem. Upravo tako. Upravo tako. Na, meni se čini da jako puno ćemo još kratko na jeziku. Meni se čini da ljude sprječava misao da jo, je ovo tržište limitirano. Recimo, kada razmišljaju poslovno, ti sad kad si krenio, ti si krenuo na engleskom jeziku koji je internacionalni jezik može primiti puno više publike, jel tako, mm -hmm. ovaj, možeš imati veći doseg. Mm -hmm. ovaj, a onda zapravo shvatiš kad radiš na engleskom konkurencija ti je puno veća. Je tako? Kad radiš na srpsko-hrvatskom, recimo, jedno 20 miliona ljudi na ovim prostorima priča srpsko-hrvatski, što isto nije mali broj ljudi. Ali ti si u jednoj totalno drugačiji onda niši ni više. Ti više nisi na tom internacionalnom. Imaš možda neke nove prilike u kojima nisi, nisi ranije ni razmišljao. To je recimo, ljepota toga. Ljude, ljude je spričavalo upravo ta pomisao, ok, šta ću ja raditi ovdje, zašto da radim u srpsko-hrvatskom, kome ću ja išta ovdje uh, ispromovirati, kome ću šta prodati, malo je tržište. Ali daj sad, molim te, reci nam svoje iskustvo, pa da ljudi vide kako zapravo uopće nije istina. Upravo se to zapravo drugačije. I trebalo bi drugačije. Na šta je fazon? Što recimo, dokle god, evo ovako, svako od nas ima neki unikatan talenat. Znači ti imaš nešto što samo ti znaš na ovom svijetu najbolje. Možda imamo neki sličan talenat ali imaš autentičan način ispoljavanja tog talenta. Dokle god postoji potreba za nečem što ti daješ za tebe će uvijek biti poslan. Znači cilj je kreirati potrebu svoju ideje potreba kako ja svoj talent mogu da monetizujem i da ga potpunim jer većina ljudi radi na poslu koji ne voli, okružen ljudima koji nisu baš ne velika podrška i onda u tom nekom moru kolektivne svesti ne vide izlaz odatle. I da se ne lažemo, to je jako zajebano. Nije tek tako lako izaći iz okvira limitiranog razmišljenja, iz parametra limitirane percepcije, već moramo da vidimo nekoga koji je uspio, da imamo kako je on to radi, od probamo da modelujemo. Jer lako je meni sada kažem, ali vi ne vidite, ti ne znaš što je bilo pre 5 godina. Znaš koliko se trudio da bi došlo da sam sada? 5 godina. 5 godina ja izbacujem blogove, pisao sam knjige, pojavljivo se na postovima, izbacivo YouTube snimke, filmove pravio, imao sam do, do pre godine po dve, dva lajka i tri po, pregleda na mojim snimcima. Od toga jedna je od moje žene. Znači moja žena mi lajka i rekao što me, što me ložiš, ne razumijem, su <laughs> <se> fore. <laughs> ali ja sam svaki dan pojavljivao. Svaki dan, verovo jesam, bio frustran tako, ali sam odlučio znaš šta radije da umrem nego da radim ono što ne volim ali kad tako doneseš odluku sa jasnom namjerom da nema povratka nazad da ćeš da probaš da sve od sebe stvari se menjaju jer kada ti postaviš cilj mozak automatski kreće da radi za tebe jer sada tvoj mozgu si dao neku direkciju i sada osoba koja stvarno želi nešto da promijeni ne vidi kako ta osoba mora da razume da promjena neće doći preko noći, već da mora ide korak po korak i nije bitno kako će doći, već da ti se krećeš u pravom smeru. I sada moje iskustvo je pokazalo da je ovo tržište pre svega ogromno, ogromno, znači tu to je toliko neograničeno, toliko posla ima u svakoj oblasti, da jednostavno ja lično vidim samo mogućnosti ali nisam došao tek tako toga, treba sam treniran svoj moza, da širim percepciju, da verujem, da stanjem uverenja. I to je posao. Znači trebalo mi je 7-8 godina. Znači ja sam, vizija, ovo što sad radim, tu viziju imam još od malih nogu, samo se je promijenila forma. Kad sam bio mali, to sam budem pop. Teo sam budem pop, jer svi su ljudi u crkvu i ja pitam, reko, pa moj tato rekao, što ljudi idu ko popova, šta je? Kaže, pa popovi pomažu ljudima, to su rekli preko ja hoću pomažem ljudima. Teo sam budem pop. Kako sam odrastao, polako, te sam budem motivacijni govornik. Pa sam ušao u Kanadu, teo sam da i dalje bio motivacijni govornik, pa se budem duhovni učitelj. Pa na kraju nisam razumio šta sam radio na prvom mjestu kako sam promijenio svoj život, pa sam poželio da u nauku. Pa sam rekao, zašto bi limitirao sebe na nauku, kad mogu raditi nauku i duhovno zajedno, ajde da, da iskombinujem ta dva pravca, da iskoristim sva moguća znanja i da to prezentujem ljudima. I tako vremno se širila ta percepcija i kad sam došao da radim na Balkan, Sad, mi prošle godine otišli za Kanadu, ja kažem, ne mogu ga živim u Kanadi. Pre svega hoću živim na moru, to je da je pulo mjesto za nas, a s druge strane, ja sam potreba Malkanu. Jer tu su moji ljudi. Šta ću ja iz Kanade tebi prodajem, Bog te. Ljudi hoće da dođu na tvoje radionice, hoće kupiti tvoj program, hoće da bude tebe. Da mi je neko rekao da ću šetati Zagrebom, pulom, Novim Sadom, Be, bilo kojim gradom, da najeđu ljudi, da me prepoznaju na ulici, ne bi vjerovao kunem ti se. Znači, malo prešetam, zagrom stiže im poruka, e, upravo sam te vidjela, mola da se da se upoznamo, ja gledam da li je moguće. Znači, nevjerojatne stvari. Sad, u ovom trenutku, ja vjerujem da je potpuno još više ljudi koji se bavi ovim stvarima. Jer toliko ljudi su mentalno otišli dođa vola na osnovu radnih zebancija ako je desilo prehodne 2-3 godine da je potrebno još više ljudi kako bi radilo i pomoglo ljudima se izdignu iz ovog gambisa. I sada, svi mi želimo promijenimo svet, ali ajde prvo promijeni sebe nekako. Kreni od sebe, pa kreni od svoje kolege, pa kreni od svoj, svoje supruge, svoje djece, pa od svog komšiluka, pa svog kraja, pa svoj grad, pa svoju državu meni sad fokus je recimo uh, da u puli mjesto u kojem ja živim, da me tamo polako ljudi upoznaju, da krenem iz community gdje sam ja, gdje se ja nalazim, zajednice. Ima tu nekih ideja, nekih projekata koji se dešavaju, kojima ne mogu ovom tuku ništa da kažem jer su tek u fazi dogovaranja, ali odatle se kreće. Svi ženom opremenimo svijet, ajde krenemo od nas i naše okoline. Ono što ja zapravo Kažem, na početku podcasta to sam pokušao danas, pa nisam uspio <laughs> tri puta, <laughs> pa sam odlučio nastaviti bez, bez tog dijela. E, uglavnom, ovo pitanje postavljam nekako pred kraj ovaj, razgovora, ali ovo možda je dobro pitanje, dobar trenutak da ti ga postavim sada, kako bi mogli zapravo otpakirati i nastaviti dalje razgovor u, u tom smjeru, mislim da je bitno. E, znači, ja pitam na početku ljude i zapravo konstatacija, ja kažem, da ovaj brand ti pomaže da pronađeš odgovor na pitanje što je to uspjeh zašto kažem na taj način zato što jedan od vrije, jedne od, jedno od vrijednosti koje, koje ovaj brand promovira je autentičnost što si ti rekao što si ti autentični, to, to ćeš više posla imati zato što vještine koje ti imaš e, s obzirom na područje u kojem si rođen na tu genetsku nekakvu ostavštinu ili šta ja znam, kulturu i sve, plus tvoje nekakve specifične interese, takve neke stvari zapravo ti daje puno individualnosti i autentičnosti. Što si ti hrabri biti individualni i autentis, autentistični sebi, ovaj to imaš mogućnosti zaraditi na novce ili živjeti kroz nekakvu dilatnost koja je srodna tebi, upravo mm -hmm. tebi, kao tebi, kao osobi. Zato ja kažem, prvo pitanje je koju si svi mož, moramo, ili bi trebali si, ne da moramo, se postaviti, što je to uspjeh? Ajmo, ajmo pokušati odgovoriti iz tvoje perspektive. Jel ti si rekao, želiš pomoći ljudima da ostvare bolju kvalitetu života, ljudima koji su na ovim prostorima, ali prvo kažeš, idem ja to napraviti, jel tako? Ja krijem to iza ovog pitanja, što je to uspjeh? Što znači kvalitetni život za tebe? Što je to uspjeh? A, Nadam se da me ja ne ja se ne snažim da je to najvažnije pitanje. Najvažnije pitanje Super. je koja je vizija tvog života. Okay. A nešto je uspjeh, jer uspjeh može da se definiše subjektivno. Uspjeh može biti da imaš kvalitetnije odnose. Vizija je da... isto subjektivna. Znači ja iza ovoga uspjeh imam, imam čak ja, kad, kad mm -hmm. si poslije to pitanje, ja, ja pitam šta će mene ispuniti. Koja je moja svrha? Ne mislim na financijski uspjeh. Ne, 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 To je jasno. jedna dimenzija. Jasno. Uh, i to je zapravo onda tvoja i vizija. Sad su u pitanju možda riječ. Da, da. Radi se o tome da kada znaš šta želiš i ako dođeš u nekoj meri do toga, preposlim da je to uspeh. Ali lično nekako izbjegavam reći uspeh. Ok. I, i, više Za, volim... Kako ti konotacija ima? Zašto izbjegavaš tu riječ? ne zbog sebe kao mene, jer a, već više da, da vola bi da ljudi teže ispunjenom životu nego uspjehu, Jer uspehu meni, meni uspeh uvek predstavlja nešto meni grandiozno. Uspeh, meni uspjeh znači ispunjenje. Ok, znači to je ta, opet ja, subjektivna interpretacija. Tako da. Subjektivna interpretacija, ali ako ćemo... Ali su bitne. Da, da. Jer reći stvaraju koncepcije u mozgu koji kasnije stvara neke druge predikcije. Ali radi se o tome da, ajde ćemo koristit ćemo reći uspjeh, nije problem. uspjeh znači radiš ono što voliš, da imaš kvalitetne odnose, kako sa partnerom, sa decom, sa familijom, da ono što voliš budeš plaćen za to, da si zdrav mentalno, emocionalno, fizički mm -hmm. i da jednostavno živiš neki kvalitetan život u nekom balansu, šta god taj balans bio za tebe. Sada, na Balkanu, <laughs> mislim ovo je zaista, da ja dalje pričaju te priče, na Balkanu postoji uverenje da ne možeš imati jare i pare, da ne može imati novac i zdravlje, da ne može, ne znam, ljubavi i novac i te neke glupe smo veze sa životom. To je automatski limitirano uverenje koje zaista je totalno neistina. Ne znam ko nam ga je usadio u glavu, ali je boljši teški. Znači mi moramo prvo da, da razumemo da se može imati apsolutno sve a, po, neko će reći pa po kojoj ceni, pa neka cena se mora platiti, to je tačno, ali ćeš pre ili kasnije može doći do ispunjen život. Ako gledamo sad u ovom trenutku, ja mogu samo pitan za ovaj trenutku, ne znam za budućnost, za prošlost nije ni bitna, ali u ovom nekom trenutku manje više živim skoro stvarno ispunjen život. Imam osobu koju jako puno volim, koja mene voli koji moj partner, a, djecu još uvijek nemamo jer nam nisu stvarno bilo u planu, u barem trenutku toga, a, živimo tamo gdje želimo, imamo vremenski, financijski i geografsku slobodu da kažem radim ono što volim, kada sam plaćen za to i radim sa velikim uživanjem, još ako možda kreiraš neku promjenu sa time čime se baviš, još bolje. Znači, uspeh, možemo da reći da je uspeh uh, mora biti definisan nekom vizijom. Znači, vizija, stvari, mora biti definisan i vizijom svoje budućnosti da bi znali što znači uspeh za nas. I ako to znamo u kom pracu želimo da idemo, već u startu sebi pomažemo. Problem je što većina ljudi ne zna šta želi. Ja ako ne znaš šta želiš, super je znati šta ne želiš, pa napraviš neki kontrast. Sad je opet, ja sam imao, ne znam što sam imao tu sreću, da znam od malih mnogo šta želim, ali u nekom trenutku će znati ti šta želiš. Ja recimo nisam znao da sam pisac. Pre pet godina, 2017. godine, dolazi moj prijatelj sa folklora, igrao sam folklor u Toronto, Kaže, Srki, ti bi trebao pišeš blogove, rekao <laughs> mi, čoveče, ja u životu nisam pisao, kakav pisa čovjek. Sad tu neka je bila priča iz mene njega i on kaže, ti si super, rekao, Zorki, ja nisam u životu pisao. Kaže, kreni da pišeš, ja ću ti pomognem da a, otvorim ti website, da ti editujem, tada engleski još uvijek mi nije bio toliko dobar, bio dobar, ne toliko dobar. Rekao, a kako da piše? Kaže, e tako, šta sad znači tako? Piše kao što govoriš. Rekao, okej. Okay ja u 28. 29. godini skontam da imam talenat za pisanje. Nisam znao 29 godine. Ja krećem da pišem i mene to ispunjava. Sad ja radim posao koji ne volim, za koji sam jako dobro plaćen u Kanadi, više, duplo nego što je prosječna plata i više, ali me ispunjava ovo. Sad dolazimo do toga, kako da napravim da mi hobi bude posao? I to je ključno pitanje. Sada upoznam tada moju suprugu, sada je mila devojka, sadašnja supruga. I ona, ovo sad naravno mogu da podelim. Ja sam faktički rukovodio građevinskom firmom. Ona je radila kao soci, socijalni radnik i psiholog u državnoj bolnici. I nas smo imali oko 11-12 dolara platu. Što je jako velika svota novca. Međutim, obi nismo volili svoj posao. Ja sam već napisao svoju prvu knjigu, ona već ima neke svoje stvari, žele se radi sa ženama, da bude dule i tako dalje. Nakon četiri mjeseca veze, ja njoj kažem, aj se ti lepo udaj za mene, da mi napustimo naše postove, krenemo putem o svijetu, da se posjetimo ovome što volimo. A ona ni 5-6 kaže, ajde. Ja rekao, jebote, što je kakva žena. Čovječe rekao, ajde, da se ne predomisli, menjaj temu, da se nije predomislila. I sad krećemo mi, ona, i ona kaže, a gdje ćemo da idemo? ja sam njoj u pet minuta dao ceo plan ko idemo u one zemlje, da znam da ne moramo plaćati smešta jer je to najskuplje. Rekao, krećemo u del Salvadora, tu imam prijatelje iz detinstva, Centralna Amerika. Kaže ona, ok, e sada šta smo mi uradili? Ona bude strategičan, da bude strategijski nastrojen. I to ljudi, svako koji ovo sluša, možda se poistovjeti sa time. Ako imate posao koji ne volite, a imate neki hobi ili talent za koji želite da unovčite, ideja je da, se krene, da, se, da, da nam to bude hobi i da skontamo način na koji ćemo to monetizmu. Ja ne mogu to da naučim ljudi jer svakoga je posebno individualno, ali mogu podnijem moje iskušnje što se meni desilo. Uglavnom, mi smo se dogovorili da uštedimo dovoljnu količinu novca, da damo sebi vremenski prozor od neke 2-3 godine da možemo da preživimo bez jednog centa. Deo te strategije je bi bio da ja radim recimo svaki dan umjesto 7-8 sati, 12 do 14, 16 sati. Da bi što do taj novac koji sam zacrtao. Deo strategije je bi bio da idemo u one zemlje koje su izuzetno jeftine. Znači idemo tamo gdje je stvarno jeftino jer možemo duže da živimo. Kostarika je jedna od najskupljih zemalja, ali to je moja žena želila, ok, idemo u Kostariku, nakon nje idemo u Vegi, ili tako negdje, siromaš na neka zemlja. Mislim, ali to je bio deo strategije. I mi smo skupili svotu novca za neki deset meseci i 11. mesecu krenuli putem u svetu. I sada, ideja je bila da se posvetimo 120% onome što volimo. Ja nisam znao kako ću započeti, nisam imao program, nisam imao znanje koje sada posjedujem. A sam kada krenem, pišem blogove, imam knjigu, pa nešto će se desiti, radit ću radionice. To je neka ideja bila. Onda znači, nešto njeno. Prošlo godinu dana putovanja, ništa. A, u stvari, nakon godinu dana, to je već bio novembar 2020. godine, jedna moja prijateljica iz Srbije mi kaže, sad pazi kako se život odvija. Ja imam viziju, imam ideju, Želim da radim coaching, želim da budem govorni, da predajem nauku, a ne znam kako, ne znam gdje, ne znam kome. Nemam 300 followera, to sve iz Kanade, znači niko ne zna srpski. Sad ja prelazim srpski jezik, dobijem neki 200 followera, super, lepo, 500, top, nekada se krenulo. Nikog ne, nikoga ne, ne zanima ništa što imam da kažem, dva lajka, kažem ti jedan pregled. Sam sebi lajkaš. Ne, moja žena mi lajkuje. <laughs> I kaže, i kaže mi jedan prijateljica, kaže, javi se jednoj ženi iz Zagreba, zove se Lucija, ima svoj podcast, mm -hmm. ima svoj, ona je u network marketing kompaniji, ima neku svoju organizaciju, jako uspješna biznis žena, da kažem, business woman. I ja rekao, ok, ja, ja se njoj javim da budem gost njenom podcastu, jer ja sam slao nekoliko ljudima poruke, jer sam želao da se moj glas čuje, znam šta imam da ponudim, da nema niko ovdje. Sad, ne znam ja koji je tvoj talent, moj talent je priča. I ja imam talent da kompleksna sranja, da izvineš, pretvorim u jednostavne stvari koje svako može stvariti. Deset dana kasnije meni se ta žena javlja. Kaže, srđane, pročitala sam malo vaše knjige, sviđa mi se, budite moj gost. Sad, nijedan Instagram u tom trenutku ima 60.000 pratilaca. Ništa poslije, kao da je neki ne znam ni ko, ne ni šta je. Ja rekao, hajde, rekao, budem gost. Mi radimo u decembru. Radimo podcast i ja odradili, radili smo temu programirani se da ne uspete, da sam ja prošao kroz to kako smo programirali od malih nogu, šta se dešava. Tako da ne, sad da skratim priču. Ona objavljuje podcast desetog prvog. Preko noći, te noći, taj dan, mene zaprati hiljadu ljudi, hiljadu žena do duše. I stotine, znači ne desetine, stotine poruka da ja onako gledam, šta je ovo, ništa mi nije jasno. I ona me tagovala, rekao, da li je to zbog ovoga? Rekao, šta je ovo? Znači, pazi sad ovo, nemam ni program. Imam neki kao jedan, jedan na jedan kurs koji traje dva mjeseca, koji je na engleskom i još nije ni završen. I nemam ništa, sem toga i knjiga na engleskom. Meni se javi 20 ljudi da rade samo jedan na jedan. Ja sam tada cenio svoj program 150 dolara američkih. Ja zaradim u mjesecu 3000 dolara. Mi u Egiptu, rekao, šta je ovo? Ništa mi nije jasno. Sljedeći mjesec mi se javljaju ljudi, žele da rade, znači imam 1500 pratilaca. Ja dobijem ideju, rekao čoveče, ajde da učim neuronauku kroz podcaste. Znači plaćen membership platforma na Patreonu, gdje ću ja da dajem svaki mjesec 2, 3, 4, 5 tema koje će ti da platiš. Tada je bilo 13 eura za početak. Ja rekao, ok, izbacim story na Instagram, postavim istraživanje da li ljudi žele. Prijavilo se njih 40, rekao, njih će se 15 prijaviti sigurno prvi mjesec mi 57 ljudi. Ja rekao, je, to je dobro. Sad pazi, odjednom se stvara platforma, 1500 ljudi, ja zarađujem par stotina eura. Ko, ženo, ovo je dobro, čoveče. Sad, cela prošla godina je bila ta da sam prilike bi imao oko 40 ljudi prosječno na mjesečnom programu. Da sam imao samo podcast program, ali moja prva radionica za programiranju bilo je 65 ljudi čoveče, ne, nije mi rekao, dobro je. I sada ja idem polako i dalje se pojavljujem i dalje, sada, taktika je bila da dovedem u live na moj profil sve ljudi koji imaju veliki following sa namjerom da oni daju svoje znanje, ali da se između moje znanje ukopa. Znači, radio sam izuzetno strategijski, naravno sam mogo kažem, mislim to je činjenica. Znači, dovedem tebe ako imaš 10.000 pratilaca, ja znam da ti ne znaš ono što ja znam, i u nekom trenutku će se stvoriti prilika da ja uletim da prezentujem svoje znanje. Mm -hmm. I sada radio sam 55 live-ova. Znači to je svaki nedelje po jedan live. Meni su broj pratlaca porastao nekih 5000 do kraja prošle godine. I ja krajem godine imam oko 40 ljudi na podcast programu. I... Mjesečno. Mjesečno. I radim radionice. Svaka radionica 80-100 ljudi se prijavi. Još uvijek nisam dostigao taj neki uspjeh, ako ga nazovemo, ali radim ono što volim, neki novac imam, jer ko ovo je super, da bi ove godine u trećem mjesecu samo odjednom sve eksplodiralo. Ja sam dao jednu ponudu, ljudi se prijavili, moj podcast je skočio na 100 ljudi mjesečno, započeo sam blog program jer mi je ideja bila da objavim knjigu, našta šta je fazon kad radiš naučne knjige, što so se nauka non stop menja, ono što je danas novo, sutra može biti staro, može biti čak i netočno. I objavljivati knjige sa naučnog aspekta jako nezahvalno i to ostaje zauvek. Ja sam objavio svoju knjigu čisto da bi se čulo za Srđana Bogićevića, da bih mogao sada dođem kod tebe pokati ti dam knjigu koju inače nisam dao sada, a dobit će sljedeći put, ti dam knjigu da se sazna za mene. I odjedno, sada meni se javlju ljudi za programe, iz radionice, i za svašta nešto. Ja sam došao na ideju, sad pazi ovo, postoji nekoliko protokola koje ću detaljno sad objasniti, ako, ako je skladu sa tobom. Znači, da ljudi dobiju nešto stvarno merljivo. Dobijem ideju da napišem blog program, znači da budu moje knjige kroz poglavlja. Čista znači, poglavlja u vidu radionica, pisane radionice. I tu se prijavi ljudi. Dobijem ideju za univerzitet, prijave se ljudi. I odjednom, ja živim gdje želim, imam recimo, primjer, možda auto koji želim, Koji ništa nije specijalno, meni je super, ja ga volim, platio sam ga lepo sa zadovoljstvom, sa osobom koju volim tamo gdje želimo i sada naravno gledamo iš neke više snove, već neke ciljeve. Sada, pitanje koje se pada šta me je dovelo do ovoga. Sad ću da dam praktične stvari koje svako može odmah primijeniti. Prvo je vizija moje budućnosti. Zašto je bitno da pini viziju svoje budućnosti? Znati šta želiš od života da znaš šta uspjeh za tebe predstavlja. Mi imamo, imam ja, ovo je moj alat, bez kojega ja ne idem nigde. Kada ti postaviš viziju svoje budućnosti, ti to postaviš svojim neokorteksom, odnosno mislećim dijelom mozga i prefrontalnim korteksom. Ta vizija je samo mis, samo informacija koja tvojom mozgu ne znači apsolutno ništa. Sve dok ta informacija ne kreira vizualnu sliku u vizualnom dijelu korteks. Kada ta informacija stvori mentalnu sliku, automatski šalje informacije ka emocijalnim procesnim centrima, specifično, bar što znamo po studijama, amigdali, koja procenjuje stepen značaja te informacije. A mi da vas mislite da je centar za strah, međutim to je i to je kako netočno, jedan je od centara za strah, ali ima još neke druge funkcije. Jedna funkcija je da proceni stepen značaja vizije za tebe. Sada, kada, kako, pitanje koje se postoje, kako mozak procenjuje šta je značajno a šta nije. Jer postoji jezik koji mozak razume, a to je jezik neurohemikalija. Čuo se njih, dopamin, serotonin, epinefrenacetiholin. Sada, kada si ti definisan viziju svoje budućnosti, šta osjećaš? Uzbuđenje. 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 Strast, entuzijazam. Strast, entuzijazam. Znači ti sa zamišljaš svoj cilj, stvorio si mentalnu sliku, očeš uzbuđenje. To je znak da se vjerovatno iz mentalno tako mentalne eri oslobodio dopamin. I u tom trenutku, na taj način, posle oslobodio dopamin, to su senzacije koje ti konstruišeš kao emocije. Jer sa biološkog aspekta, uzbuđenje ili strah je jedna ta ista senzacija ali tvoja percepcija te senzacije je ono što kreira emociju, odnosno konstruiš emociju. I ti sada stvoriš značenje te senzacije i tako postepeno programiraš mozak da mozak razume šta ti želiš. I što više to radiš, Mozak sada radi sljedeću stvar. Postoji dio mozga, sad ovdje su mi na ovom svom dijelu obeležene ovaj, i regije mozga, možda lakše da bi ti video. Mm -hmm. Postoji dio mozga koji se naziva retikularni aktivacijni sistem. Ima nekoliko funkcija da te sami da spavaš, još neke druge stvari, ali on deluje kao filter za širenje, za protok informacija. On određuje koje će informacije doći do tvoje svesti, a koje neće. Ako ti sada kažeš, Srki, brate, hoću ja kupim novog BMW-a, plavog, džipa, x trojka na primjer lupiću odjednom vidiš ih trojke svuda i to baš plave ali zašto vidiš Oni su dalje je bile tu Vidiš vidiše ti mozak sada dozvolio proširio je filter da ta informacija dopre do tvoje svijesti jer je shvatio značaj I kada tvoj mozak shvati značaj te informacije su vizije tvoje budućnosti on sada kreće radi za tebe i tvoj zadatak je da mu konstantno da ga konstantno učiš šta je bitno za tebe, da ga, da ga sa nagovaraš, da je u redu promijeniti se. U redu je želeti, jer mozak, uh, ono što većina ljudi ne razume, da promjena mozga pre nakon formiranja nije ista. Do faze formiranja mozak je lako oblikovao za ove ovaj, percepcije. Kad se mozak formira? između 25. i 35. godine. 25. i 35. Da. Kada to kažemo, znači tad se formira završni, odnosno prefrontalni korteks. Mnoge stvari su formirale mnogo ranije, limbički sistem i tako dalje. Ali do formiranja mozga mozak ti je bukvalno bio otvoren za informacije znači sve je u zato ti možeš da se promijeniš vrlo lako dok si mlad naučiš deset jezika, kad imaš toliko znanja i vještine i kad u jednom trenutku kada mozak shvat ima dovoljno informacija da osigura tvoj opstanak on se sa neke strane zatvara i sada ušao je u tu neku zonu sigurnosti za njega i ne želi da se promijeni i sve što predstavlja opasnost da on percipira po tvoju sigurnost, mentalnu opasnost, fizičku, emocionalnu, financijsku, zdravstvenu, on žele te zaštiti sa programima, uverenjima, nemoj to da radiš, nemoj danas, kreni sutra. Znači ti mora da ga učiš postepeno da je u redu promijeniti se, u redu je želiti više u života, u redu je imati bolje prijatelje, u redu je imati više novca, u redu je imati ljubav, u redu je putovati svetom. I to radiš kroz razne metode i prakse, te pričaš jezikom koji on razume, jezik mozga neurohemikalije. I kada to radiš dan za danom, dan za danom, sada mozak kreće da radi za tebe, optimizuješ ga, širi svoju percepciju, senzacije drugačije konstruišeš ili rekonstruišeš, e sada tu postoji jedna caka. Ako ti sada sedneš i zamišljaš taj cilj, zamišljaš kao da se ostvario, vizualizuje, osjeća senzacije koje percipiraš kao uzbuđenje, oslobodio se dopamin. U tom trenutku kad ti to radiš, nebitno koja praksa u pitanju, zato oči, nije bitno. Tvoj mozak zaista ne zna razliku među tvoje mašte i 3D realnosti. Problem nastaje što ljudi ne razumiju da svaka neurohemikalija ima određeni vremenski prozor do koga je pik došao gore i kada se spušta. Jer kada ti oslobodiš dopamin, on se diže neki nivo. I nakon nekog ima, on će opasti. Koliko će opasti dole, zavisi od subjektivne interpretacije koliko je otišao gore. I kada ti nakon recimo, neke prakse poput vizualizacije, koji svi znaju, da se oslobodi dopamin, mozak shvati što želi, ti imaš vremenski prozor u kome moraš da reaguješ. da svi znaju. Da, <laughs> nadam se da znaju. Ovaj, Sad ću te znati. Sad ćete znati da ti imaš vremenski prozor u kome mora preduzmeš akciju ili demonstriraš neko ponašanje koje je u skladu sa promjenom koju želiš da ostvariš. I problem nastaje kada ljudi dobiju ideju, moraš da reaguješ na ideju. Ako si čuo, dobio sam ideju za podcast program, reagovao sam odmah, preuzeo sam akciju. Dobio sam ideju za radionicu, preuzeo sam akciju. Dobio sam ideju za blog, preuzeo sam akciju. I uglavnom je problem tu. Što ljudi... Kako od vizije? Zato što... Znači, čak je prvi zadatak je znati što želiš. Da. Nakon što znaš što želiš, možeš koristiti tehnike pomoću u vizualizaciji koje ti Gdje te onda tvoj mozak zapravo podržava kroz lučenje dopamina i nekih drugih. Ali neki određeni drugi vremenski period. Mozak zahtjeva informaciju. Kako napraviti, kako premostiti taj most uh -huh. između vizije, ako znaš uh -huh. već koja ti je vizija, i te akcije. Čini mi se da u najveći broj ljudi pada tu zato ljudi ne vjeruju da će akcija proizvesti rezultat ne radi se o akciji uopće pazi ovo ti sad daju u pitanju strah uh, ne manjak, manjak vjere u, u svoje sposobnosti i jedno i drugo a ima i nešto treće da li ćeš ti preduzeti akciju zavisi od toga da koje će predikcije tvoj mozak izbaciti. Kada kažem predikcije, mozak konstantno pravi predikcije. Sad u ovom truku dok ti mene slušaš ja pričam tvoj mozak kreira predikcije, šta ćeš ti sljedeće čuti na osnovu memorije tvoje prošlosti. I konstantno pravi predikcije. Ako ti da se neš vizualizuješ i kažeš želim to i to i ostiš senzacije, tvoje, tvoj mozak reaguje, tvoje telo reaguje, ti ne znaš da li se dešava ili se ne dešava, u realnom svijetu. Nekako neko vrijeme će dobiti neku ideju, dobit ćeš nagun da reaguješ, da preduzmeš neku formu akcije. Zašto? Mozak zahtjeva povratnu informaciju. Jer kada mu daš povratnu informaciju, mozak uči kroz iskustvo, mozak kaže aha, preduzio si akciju, haj sad ti pomognem ponovo. Problem nastaje što ljudi ne preduzmu akciju jer dozvole da ih predikcije koje mozak izbaci u vidu programa, ti to ne možeš, Preni sutra, nemoj to... Problem što ljudi poveruju da je to ono što je istina, nema veze s njima, to samo mozak žele te zaštiti, i ako ti pređeš preko toga, znači samo kreni se. Ta akcija može biti, ljudi misle da to neka gadnja uz akcije, to može biti jedan email, jedan poziv, jedna post na Instagramu. A uh, ideš napolje, uradiš nešto, potrči jedan krug, pojedi nešto z, z, uh, što je zdravo. I ako predumeš akciju, sad ne radi se čak ni rezultatu akcije, to nije ono što mozak, već o samoj navici preduzimanja akcije konstantno. I kada to radiš mozak uči na osnovu iskustva. I ako mozak zapamti da si preduzeo akciju, on će da još više ideja. I sljedeći put menja predikciju. Jer sad si ga zbunio. Jer sad za deset puta nisi preuzeo akciju na bilo koju ideju, srao si po sebi, kukosi si depresiju i mozak sada odjednom se zbunio. Čeka šta je ovo? Koj, ovo? Ovo nije u skladu sa mojim predikcijama. Sad sam ga zbunio sa akcijom. Sa sljedeći put opet će ja proba. I ako dva, tri, četiri, pet, deset puta zavisi od osobe do osobe ti ga faktički zbunjuješ, on sada stvara drugačije predikcije na osnovu prethodnih iskustava. Mm. E to je cak. Što zapravo, kad kažeš predikcije, predik, predikcija možeš reći to je trenutni program ili to je trenutni mentalni sklop koji, koji smo mi usvojili. To su trenutna uvjerenja koja smo mi usvojili kroz svoj, svoj život do tada. I naravno, teško je izać izaći izać iz tih okvira van da ali sad postoji jedna stvar kada ti radiš prakse poput ovi, to je samo jedna praksa ima i boga oca ono što ti ne razumije da kada se oslobode neurohemikale, ti imaš vremenski prozor to ono novo imaš ofanzivne krugove mozga imaš defanzivne krugove mozga ofanzivni krugovi mozga su oni krugovi koji ne znam sreće uzbuđenja entuzijazma strasti i tako dalje defanzivni krugovi mozga su strah sumnja depresija anksioznost kada ti oslobodiš neurohemikale poput dopamina ili serotonina i ostiš uzbuđenje, zahvalnost, sreću i radost, u tom trenutku opanzivni krugovi imaju primat, odnosno defanzivne krugove. Zašto, oni, zašto, zašto? Jer ovi neuromodulatori imaju sposobnost da moduliraju aktivnost neurona na takav način da su određeni neuronski krugovi aktivni, a određeni su prigušeni, što znači kada ti osjećaš uzbuđenje, ti ne osjećaš strah. Ne možeš da imaš dva, dve senzacije istovremeno. Ti imaš vremenski okvir koji ti dozvoljava od strane mozga da su ti centri za strah i sumnju privremeno ugašeni i treba predužiti frakciju u tom vremenskom prozoru koji može trajati par sekundi, par minuta, čak i par sati. E o tome se radi. Kada ovo razumeš, E onda, jer ako ne preduzmeš akciju, dolazi ovako, obvazini se polako, padaju dole, to ti je kao zamak, tvrđava pada i ova defanziva kreću u ofanzivu. I odjednom se javljaju programi. Ja sam ti rekao da to nije za tebe. Vidiš da nisi ni put, nisi nećeš ni znači, sad. Znači brzo, brzo kreni tu akciju. Zato je to, jer mozak samo uči kroz iskustvo. Znači mora da pričaš njegovim jezikom, ali džaba pričanje jezikom kroz sve ove prakse, to je problem. Zašto prakse ne funkcionišu za ljude? Jer ljudi Što, rap... Zašto? prakse ne funkcionišu za mnoge. To Dobre. kažu da ne funkcionišu. Okay. Nije da ne funkcionišu, već nisu iskustveno primjenili to znanje. Jer mozak zahteva povratnu informaciju od strane tela. Ako mu ne daš povratnu informaciju, mozak, kako će drugače naučiti? Hmm. Zašto bi se tvoj mozak promijenio ako mu ne daš razvoj da se promijeni? Uh, ja pretpostavljam, možda je kriva pretpostavka, pa evo, zanima me tvoje mišljenje, dok ovo sada pričaš, fantastičan uh, riječnik, jednostavan, slušao sam puno drugih stranih autora koji pričaju o tome, mislim da je ovo pitko i razumljivo ljudima s naših prostora. Uh, ali opet s druge strane, pretpostavljam da ljudi sad kad ovo gledaju i slušaju, da, da će početi tražiti izgovore. Zašto? Recimo ti si jako lijepo ispričao svoju priču, živio si u Kanadi, i onda rekao si, zarađivao sam toliko i toliko novaca mjesečno. Prvi izgovor ljudi koji su ovo gledali i slušali je najvjerojatnije bio a, lako njemu, zarađivo je 10.000 dolara mjesečno. Lako njemu, sad je mogao novce staviti sa strane i mogu je krenuti onda u smjeru svojih snova, svoje vizije i tako dalje. Ja pretpostavljam da je to prva, prva nekakva reakcija bila. I onda sad ovo sve, sve što pričaš meni sve ima smisla. Ja sam iskustveno prolazio i prolazim sve te stvari. Mm -hmm. ovaj, ali znam prije nego što sam krenuo čak raditi ovaj podcast, ja sam imao sumnju, imao sam strah. Pa šta će ljudi koji, koji rade sa mnom, jel ja imam primaran posao kojim se bavim, šta će oni reći? Zato sam, jedan od razloga zašto sam nazvao ovaj podcast Lud je upravo radi toga da bi imao neki alibi sam za sebe. Pa i ja sam lud i ti si lud i svi smo ludi, je. ok biti lud. Da. Ovaj, u očima, u očima promatrača i drugi, ali ima hrabrost i hrabrosti biti autentičan. E, I sad, znači ovo što si ti rekao, i čak i u tvojoj situaciji je bila potrebna velika razina hrabrosti, odvažnosti, da ti kreneš u ovom smjeru. Ti si jako brzo prešao preko, preko te točke svog života. Ja znam koliko je meni vremena, kažem ti, trebalo da se odlučim da bi krenuo raditi podcast. I sad si spomenuo defanzivne, uh, kako si rekao, defanzivne... defanzivne krugove. Da. da. Ovaj... I sve sad to ljudi slušaju, ali opet je teško se boriti, boriti sa svim tim, uh, kako, bi, kako bi ih nazvao, stimulacijama ili iz okoline ili boriti se sami sa sobom, sa svojim mislima, sa programima koji su, koji su bili do tada. Šta bi rekao koja, koji najpraktičniji alat bi ljudi mogli koristiti iz dana u dan da bi im pomoglo ok prvo da, da stvore više svjesnosti oko toga što žele, da definiraju svoju viziju ovaj, i da onda ono što si rekao da je izuzetno bitno za mozak kao alat opet koji mi imamo i organ da krenemo u tu brzu reakciju da bi dobivali što bolje feedback i mijenjali zapravo program kroz praksu. Koja, koji, koji alat? Evo ovako Dat daću ti protokol, ne samo jedan, ali daću ti nekoliko njih, ceo protokol koji je striktno biološki gledano najefektivniji. Okay. Znači, prva stvar koju mora znamo jeste šta želimo od života. To ne mora bude ništa grandiozno, ne mora bude vile, auti, putovanja, šta god, bilo šta. Može budu bolji odnosi, da nađem bolji posao, da ima više ispunjenja, da se predstavlja drugi grad, šta Koliko, je tih, koliko tih ciljeva? Šta ako čovjek ima deset ciljeva? Li? To onda kreira viziju. To je još bolje. Ali samo u tom slučaju samo stavljaš prioritet. Okay. Znači, ne možeš na sve fokusirati. Fokus Jasne. na jednu stvar u jedno vrijeme. Znači, fokus... Ostvarivanje tvojih ciljeva zavisi isključivo samo od jedne stvari. Od tvoje sposobnosti da zadržiš fokus dovoljno dugo na tom cilju. I sada... Ono što mora da znaš na čijeste šta želiš. Druga stvar ne mora prihvatiš odgovornost. Izgovore ćeš morati da izbaciš. Žao mi je, ne, ne lagati sebe. Znači, laže sebe, zavaravaš se, nemo tražiti izgovore. Nije lako bilo srđan, srđan je bio ilegalno u Kanadu, imao sreće da se, da se rukovodeći čovjek posveđa sa gazdom, da gazda nije imao izbor nego mene da stavi tu, Tekst, mislim neko reći slučaj, neko reći nije, ali suđen je bio 7 godina ilegalno u Kanadi. Niko ne znači da živjeti ilegalno u zemlji. Ako šetaš ulicu, onda najđe policajci, traži ti ajdi, ti si završio svoju priču. Doveđenja čao zdravo. Uopšte nije lako, limitirane su ti opcije. Nemaš nikoga, ne pričaš engleski. Moja priča je bila takva da sam uzeo kofer, otišao u Kanadu, sam, bez ikoga, bez ičega, bez engleskog. Izašao sa aerodroma, dan mi 40 dana da budem u zemlji, osnovu 7 godina, ali nema veze. Ovaj, a... Izašao iz aerodroma, pogledao gore, rekao hvala ti Bože, a šta ću sad? Aj sad zamisli, uzmi tebe, sad da te stavim u Brazil, Sao Paolo, ne znaš nikoga, ne, pučeš, ne, ne znaš gdje ćeš, šta ćeš i kreni svoj život odatle. De lako, gdje su tu baš izgovori. Da ne počnemo neki prvi, pa tri četiri godine nisi imao prijatelja. nisi imao partnera. Bio sam sam. Jebeno je hodati sam. Jako teško. Noći i noćima sam plakao, pitao se da li će biti vredno. 2017. godine preću na protokole, nisam zaboravio, samo ti pričam o službu ovoga. Radim tri godine u Kanadi, patim se, pravim palete i tako neke stvari, mučim se i slomim ruku na basketu. Od straha da ne budem deportovan, ne odem u bolnicu, već stavim mentalnu, mentalnu šipku i zavežem ruku sa kanapom. I promenam radim sa slominom rukom, pod bolovima gdje sam vrištao međutim nisam mogao, a posao mi je od toga i sam novac koji sam imao potrošim. U, u maju 2017. godine sestra mi sudaje, se rođena sestra mi se udaje. Em što ne mogu dode, jer ja da odem nema povratka nazad, a ne smijem da se vratim jer sam već platio cenu, pa neka platim i tu. Sestra mi se rođena udaje, duša mi plače, a ne samo to, nego nema ni jebenog dolara da je pošanje dolar nema da pošaljem svoje sestri za vjenčanje koja je u tom trenutku trudna tako neke stvari. Ja pozemljem novac i kažem nekoga da vratit ću ti i moj najbliji prijatelj se ženi, ja propuštam te stvari. Jako veliku cenu sam platio da ne vidiš roditelje 7-8 godina, da ne vidiš prijatelje. I pitao sam se često da li će se ovo isplatiti. Da li je vredno? I kada hoda sam, ja uvijek kažem da je bolje hodati sam neko vrijeme u pravom smjeru nego pratiti čopo ljudi koji hodaju u pogrešnom smjeru. Ali je zajebano i usamljeno. I sebe sam posjećao, ne, ne zaboravi, najteži pute vode do najboljih destinacija. isplatio se na kraju, samo pokaži od čega si satka. Nastavi dalje, motiviši se, budi se svakujto, radi, piši, radim 15-16 sati na poslu, dođem kući mrtomoran, pišem dva poglavlja, na WC šoli, brate. Na WC šoli pišem. Legnem, spavam, budim se, do tri u noć pišem, u četiri mi zvoni alarm, tu se hladnom vodom, idi radi. Dolazi trenutak kad treba napustim Kanadu. Opet velika odluka, da li ću ikada moći da ja se vratim. Dan pre polazak, ja se tresem. Tresem se i kažem sebi, ne brinji, Bog će se pobrinuti za tebe. Nisam religiozan, ali vjerujem u neku vešu, višu silu, veći um. I supruga krećemo, ne znajući da će ikad moći se vratiti u Kanadu, gdje će na život odvesti. Ona također napustila posao, svašta nešto. Porazi se, otko sam ja znao kako će se stvari odigrati. Ali sam imao jako puno hrabrosti i verija da će se prije ili nešto desiti. Ali ono što je mene dovelo tu da sam sada... Znači, ovo sam mi pričao čisto ljudi shvatio da to nije bilo med i mleko, već sam platio jebeno veliku cenu, za mene lično. Rodile se dve čerkice moje sestre, nisam mogao da vidim. Mnoge neke stvari nisam bio tu. Gledao sam, mislim, nije ni bitno toliko, ali 5.000-6.000 dolara sam imao platu zadnje godine, kad sam konačno dobio, pre toga nisam radio za 3.000 dolara. I to treba preživjeti za 3.000 dolara. Plaća stan, plaća hranu, plaća oplati ono žene ja napuštamo, vrati je srce mi se cepalo, rekao ja idem, pozdravljam se sa svima iz Kanade. Gledam da ću vas ikad vidjeti ovdje. Jako teška odluka. Sedam godina sam bio ilegalno, da ću se ikada vratiti. će to se, naravno, vratili smo se bili, bili smo prošle godine, dobili smo pire, onda smo se odlučili ponovno se preselili preselili smo se u Hrvatsku, po drugačijim ustavom, sa drugačijim mindsetom. Ali postoji neke četiri stvari kojim radim već 8 godina i koje mogu da objasnim biološki, i objasnit ću da bi ljudi razumjeli mehanizam i što to radi za vas. Kada znaš što želiš od života i prihvatiš, istinski prihvatiš odgovornost, nema izgovora. Ja sam odgovoran za svoj život. Prva stvar koju treba svako da uradi je da uveče pred spavanje omogući sebi miran odlazak u san. Dan kreće večeras. Bog je stvorio noć pa onda jutro znači večeras omogući sebi miran san pročitaj nešto kvalitetno zapiši plan aktivnosti za sljedeći dan da se ujutro probudi sa promišljenom namjerom objasnit ću sada zašto skloni telefon sat i po dva pred spavanje i budi siguran da spavaš kvalitetno duboko problemi će biti dalje tu ne isplati se brinuti o njima dok spavaš odmori se regeneriši se potrebna ti je energija potreban ti je san kad bi mogao se vratiti nazad, samo bi sebi to rekao, spavaj mirno, idi brate, lezi, spavaj, bit će sve u redu. Znam onog srđana koji je sjedio u nivici kauča, plakao te noći i noćima, samo mi je došao i da, da ga tapnem pravno, kažem, idi brate, lezi, spavaj, bit će sve ok. Omogući sebi miran san. Kad se probudiš ujutru, prva glavna stvar treba ti bude prioritet da sebe staviš u modifikovano stanje svesti. Šta to znači? Da pripremiš svoj mozak i telo da rade za tebe. Kada se probudiš ti prvi neki 5, 10, 15, 20 minuta od buđenja, tvoj mozak je faktički otvoren za informacije. Jer ja prelazi iz delta obrazaca, možda i talasa do tete. Znači, to samo je smanjena aktivnost mozga. I kada je smanjena aktivnost mozga, ti taj kritički glas ne čuješ. Niko tu ne čuje taj kritički glas jer si poluposlan, poluposlan, ne znaš šta se dešava. I kada si otvoren za, za, za informacije, Daj mozgu nešto u tom trenutku što će primiti novu informaciju da ga aktivira da radi za tebe. Prva stvar, i sad pričam striktno biološki, ne mora ovim redosledom, ali biološki ga gledano prva svako treba svako da uradi jeste, osim da piški se opere zube, umije se, da zapiše jasne namere. Rekao sam malo pre da napišeš plan aktivnosti za sutra. Ako danas imaš da odeš u teretanu, da uradiš zoom, da napišeš blog, da snimiš podcast, da izađeš na kafu sa prijateljem. To je nekih 6-7 prioritetnih aktivnosti. Napiši jednu-dve rečenice. Namera mi je da imam sjajno druženje sa vinkom, da na podcastu dam sve od sebe, da dam nešto kvalitetno što će onima koji budu slušali moći već danas da krenu na život. Kada se podcast završi, da je vinko ja se osjećamo zadovoljno, ispunjeno i srećni sa radnjom. Namera mi je da provedem kvalitetno vrijeme sa svojim suprugom da joj posvećujem svu svoju pažnju bez telefona. Namera mi je da kada vežbam u teretani stvarno se posvetim vežbanju, da razvijem mozak, konekciju, da budem prisutan i da razvijam svoj ten potreban moj moza, potrebno mi je snažno telo. Namera mi je kada šetam da, post, da, da slušam taj podcast, upijam novo znanje. Idem sa prijateljima na pić, namera mi je da uživam sa prijateljima od kojih uvijek volim da, da, da učim, sa kojima volim se smijem, da se glupira, što god da bi. Znači, ne po jednu dve rečenice. Automatski, opet sada kažem, aktiv... ima jedan deo u, u parijetalnom lobu, se nalazi jedan dio mozga koji se zove, kako se to prevodi naš jezik, Preveo bih mreža ventralne pažnje, koja se aktivira kada postaviš nameru na način da ti proširi automatski percepciju. Ja sada, kada pišeš namere, ne zaboravi da opet mozak uči kroz slike koje oslobađaju neurohemikalije. Idealno bi bilo napišeš namere, peše namera, i da mentalno samo prođeš kroz njih, da vizualizuješ kada se ostvarile. Nema potrebe oslobađati neurohemikalije jer se mozak menja na dva načina. Ili tako što smanjiš aktivnost mozga da je on sugestibilan za informaciju, ili kroz ponavljanje informacija uz oslobađanje neurohemikalija. Bilo koji ta osnova je dovoljan Ali ujutro je mozak u niskoj aktivnosti i to je dovoljno. Ne moraš, ne moraš osjeći nikakvu emociju uopšte. Samo da aktiviraš tu mrežu mentalne pažnje kako bi proširio svoju percepciju. Nakon toga sedni i meditiraj. Meditiraj na, na, pardon, na način gdje ćeš da vizualiz, Sada možeš da vizualizuješ neki svoj krajnji cilj. su za danas, Cilj je za budućnost. Namere su u budućnosti fokus na sadašnjosti, ali vizualizuj vizu svoje budućnosti. Ja ne je vizualizujem ništa što je predaleko. Ja imam recimo neki vrlo bitan cilj za mene u narednih 6 mjeseci. Naravno sad već 3-4 mjeseca, već prošlo dva. mjeseca odatle. Koji vizualizujem kao da se ostvario. Jer sada moj mozak kreće da radi za mene, sjedinuju se svi neuralni krugovi i automatski sam u modifikovanom stanju. Moj zadatak je, jer ujutro da sebe samim prvo u to modifikovano stanje svesti. Jer kad se probudiš ujutu, prvih 7-8 sati od buđenja, aktivni neuromodulatori u tvom nervom sistemu su dopamin i epinefrin. Šta radi namjera? Šta radi vizualizacija? Oslobađa dopamin. Ako ne popiješ kafu prva 2 sata od buđenja i ne jedeš u prva 2 sata od buđenja, ti sebi omogućavaš produženi period fokusa i alarmantnosti. I ako ti prvi obrok recimo sadrži, ovo ne mora da bude, ću se razumijemo, ali samo kažem stiknu biološki, proteine i masti ti definitivno deloš u skladu sa svojim biologijom. Ti optimizuješ svoj nervni sistem da radi za tebe. I sada, kada sebe pripremio, ovo je lak deo, najteži deo je ono kasnije. Uveče i jutro su laki, međutim, Pitanje koje se postavlja kako da državamo to modifikovano stanje svesti tokom dana, svakoga dana. Lako je ujutru stopiti oči, pisati namere, meditirati, biti zahvalan, kad nema šefa na poslu te iznervira, kad niko ne preseče ulicu, kad te deca ne ispizde i baci iz toga, kad dođeš da radiš na podcast pa ti ne radi kamera pa te kolega je živcijera. Kako tada očuvati to modifikovano stanje svesti? E, tu upravo ulaze nekoliko praksi. Prva praksa je, vratno si čuo ono fazonu, kaže, ponašaj se kao da, već želi, kao da već imaš to što želiš i kao da već jesi ta osoba. Ali zašto to funkcioniše? Što sam ti rekao malo pre, mozak zahteva povratnu informaciju. Ako ti se ponašaš kao da već imaš to što želiš i kao da već jesi to ko želiš biti, to trigiri oslobađanje oslobađenje nekih neurohemikalija gdje ti osjećaš senzacije koje percipiraju, odnosno emociju. Mozak uči konstantno kroz iskustvo. Kada najđe ideja, preduzmi akciju. Ali najefektivniji način da ostaneš u sadašnjem trenutku i da održiš to modifikovno stanje svesti je da u toku dana zastaneš nekoliko puta samo da udahneš koherentnim dahom minut ili dva na nos, 5 sekundi udah, 5 sekundi izdah. I da pred svaku od ovih aktivnosti zastaneš još jednom i postaviš namjeru i mentalno prođeš kroz nju. Ti možda niste vam poslušali na početku, nema veze, razumijem zašto, ali ja sam pre ulaska u ovu zgradu, dole sam bio u podrumu u garaži, sam zažmureo i 3-4 minuta sam proveo zamišljajući neke moguće scenarije što želim da postavim ovim podcastom. Jer sada, ne samo sam jutros to uradio, sam sebe podsjetio šta je zadatak. I onda mozak kreće radi za tebe. Proširio tvoju svest, proširio tvoju percepciju i odjednom vidi, sad tu postoji malo kvantna fizika koju ne bih ušao sada, da budem iskan još uvijek je nisam totalno ni sam razumeo, jako dosta razumijem, ali želim da pričam nešto dok potpuno ne razumijem, tako se sada odjednom nalaze ljudi koji pričaju nekim informacijama koji se budare sa tvojim ciljevima, pa odeš na neka mjesta da se dogodi splet okolnosti događaja koji se budare sa tvojim ciljevima, pa najđu neki resursi za koji nisi znali da postoje, i se sa svojim ciljevima. I sad jednom dobija taj skladan sistem gdje život kreći radi za tebe. E tu nastaje magija. I tvoj zadatak je da to samo radiš. Problem je što je ovo ponekad dosadno i treba ostati disciplinovan. A već 8 godina, jučer je bio zemlja, treba zahvatio malu istru. Može da kuća pada, zemlja da gori, neću voditi ljubav, neću trenirati, neću jesti, ali meditaciju i namjere neću propustiti ni za, ni za živu glavu. Ne znam koliko sam umoran, ne znam koliko žurim, ne, nijedno jutro ne započinjem bez pisanja namjera. Iako ne moram da ih pišem, mogu da ih prođem mentalno kroz recimo praksu meditacije. Kada kažem meditaciju, mislim, meditaciju koristim kao reč jer je to ne, nekako najbolji termin za ulazak u to modifikovano stanje svesti. Mada to ne mora biti čak meditacija da ti samo fokusira se ono što želiš. Ja sam mogu da, da sebe vodim kroz meditativnu praksu, da umjesto pisanja da to radim, ja sam već iskusni meditator u tom kontekstu, ali ljudi koji nisu, njima kažem piši, jer gdje ti fokus ide, tamo gdje ti ruka ide. Jer ja smo mi faktički programirali da nam ruka bude asocijacija na pisanje i fokus. Znači što god da se desi, ove dve prakse ne preskače. Fantastično. Uh, dok sam te slušao, a slušao sam te pozorno, ovaj, Uh, čuo sam u trenucima riječ koju bi ja možda ja bi iskoristio riječ identitet uh -huh. jel tako ovaj, ja kad razmišljam o najbitnijim kradivnim blokovima recimo naše psihe uh, onu donju ciglu onaj naj, najčvršći temelj i bazu ja, ja bi ja to je moje mišljenje uh, ja bi nazvao identitetom Uh, i pretpostavljam, ti ćeš reći svoje mišljenje, da je zapravo naša samo slika ili naše uvjerenje oko, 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 o tome tko smo mi mm -hmm. kao individu, tko si ti kao srđan ili ja kao vinko, jer svako jutro kad se probudimo mi stalno sebi ponavljamo ta uvjerenja o tome što sam, tko sam ja i koje su moje mogućnosti i tako dalje, da je možda jedna od najbitnijih stvari koje će onda determinirati naše akcije kroz dan? Koja je, koja je bitnost identiteta ili te samo slike, recimo, u cijeloj ovoj priči koju si spomenuo sada? U početku velika. Jako velika, jer želi da se poistovjeti sa nečim što će mogući neki napredak. Znači, to ko sam ja u stvarno velikoj meri odlučuje šta ćeš uraditi u životu. I verujem da svako od nas... A, malo tu sad postoji, ta, malo postoji konflikt kod mene o tome ko sam ja i ta identitet koji sebi namećem, ok, da li sam ja pisac, sam ne autor, sam ne istraživač, ko je Srđan Bogićević, to neko je veliko i šemi, tako da još uvijek i sam sebe sa neke strane tu gledam, tražim i istražujem, ali mislim da je u početku stvarno super imati određen identitet koji želi sebi da nametneš jer ti upravo on omogućava da se ponašaš kao da već jesi u to u skladu sa vizijom. Drugim rečima, Srđan nije bio neuroistraživač i autor pre dve godine, mm -hmm. tačnije pred tri godine, ali sam se ponašao kao da jesam. Ja sam na sebe gledao kao na autora, govornika, neuroistraživača. I sad, taj identitet još uvijek nije bio fizički, da kažem, manifestacija u realnom, da nisam imao rezultate. još uvijek, da. da. ali sam se poistovetio sa time, i šta se dešava onda? Onda modelo druge ljude koji imaju takav identitet i ti sad kreće se ponašaš i ti konstantno šalješ povratnu informaciju u tvojom mozgu. Tako da, pardon, u početku je stvarno, mislim da je kako od velike koristi. Da bi trebalo, neko će reći, ali koji je moj identitet, pa nađi koji je neki gdje još uvijek nisi to što želiš biti. Stavi sebi taj identitet i, mislim, ja se sada poisto većem sa neuroistraživačom. Vjerovatno neću u nekom drugom periodu, jer kao što više se mi postoje možda sa pisac, ja ne pišem toliko neke stvari koje sam ranije pisao, već stvarno pišem naučne i te programe i tako dalje, ali u ovom periodu, na primjer, svako od nas bi trebao da se postojati sa tako nečim. Što može da se odnosi na budućnost, što se odnosi na budućnost da bi u sadašnjosti demonstrirao ponašanje sa time ko želimo biti. Što misliš o tehnici afirmacija, recimo? U afirmacijama, koje je tvoje mišljenje o tome? Recimo, a je popularna tema recimo mm -hmm. afirmacije ovaj jako puno znači podijeljena su mišljenja oko, oko, oko efikasnosti afirmacija jer sad recimo kad, kad govorimo o identitetu ti možeš odvojiti dio uh, dana gdje možeš umjesto tehnike vizualizacije raditi afirmacije recimo gdje ti kažeš ja sam poduzetnik koji je uspješan ja zarađujem toliko i toliko novaca i tako dalje onda postoji na jedan mali glas na negdje u pozadini koji kaže Aj, ne seri. <laughs> Nisi. <laughs> ovaj kako zapravo šta može šta može čovjek napraviti da, da recimo tu viziju koju ima i pokušava sam sebe uvjeriti i, i uskladiti ovaj svoj trenut svoje sadašnje stanje sa tom vizijom. Stvoriti emociju u tijelu koja bi mu omogućila da, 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 da poduzme konkretnu akciju i da i u realnosti, u fizičkom, materijalnom svijetu realizira to što je zamislio. Znači, malo pred sam rekao... Svat... Kako, kako, sam sebe... <laughs> Mi se shvatio si pitanje. Da, da. Afirmacija je ništa drugo, već samo informacija koja ima nikakav uce na tebe i na tvoj život, ni na tvoj mozak ili bilo što. Sve dok ta afirmacija, ako ću tako nazovem, koja je sama rečenica, ne stvori mentalnu sliku, ne trigiri oslobađanje nerohimikalija, i ne, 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 omogući ponavljanje smo no. znači ništa to je, Sred... zapravo, to je zapravo funkcija tako je i bi trebala biti funkcija afirmacije tako je znači kada ti sada kažeš ja sam to ja sam to ja sam to a ti ne vjeruješ u to ne samo to nego šta znači to jesi jesi neku senzaciju jesi stvorio mentalnu sliku jesi nešto radio, ne isto kao praksa recimo često čujem gdje ljudi kažu zapiši pet stvari na kojima si zahvalan nimalo efektivna praksa isto kao i afirmacija nimalo znači, efek... ako se ne stvori mentalna slika koja neće izlučiti dopamin, serotonin, sad neke, neke druge neurokemikalije, jel? Zato što neuroimagene studije koje imaju ili, ili funkcionalna magnetna rezonanca nam pokazuju da svaka informacija mora da prođe kroz vizualni korteks. Da se vizualno procesuira, znači, znači, mora kreirati mentalnu sliku i na taj način emocionalni procesni centri registruju značaj te informacije. Ajde kaži sada, na primjer, ajmo vjerujemo eksperiment. Kaži mi sada ja sam uzbuđen. Ja sam uzbuđen. Jesi uzbuđen? Ne. Ok, ajde sada opet. Ajde kaži ja sam uzbuđen i probaj da zamisliš kao da si stvarno uzbuđen. Kako god znaš imaš zamisliti, šta god uzbuđenje tebe znači. Uzmi minut dva. Aj zatvori oči i zamisli. Ako to uzbuđenje znači da sad u ovom trenutku dobiješ neku informaciju koja stvarno može promijeniti život, da je sada možeš lično primijeniti već sutra da ti podine biznis na sljedeći nivo, kako bi se osjećao? Sad sam uzbuđen. Sad si uzbuđen. Yes. Aj A si stvorio mentalnu sliku. Yes. Znači stvorio si senzaciju također, uh -huh. koji si osjetio kroz, kroz uh, koji si zapravo konstruji sad kao uzbuđenje. Rekao sad sam uzbuđen. Yes. Ali ovo nije teško, ovo možeš uraditi bukvalno za 30 sekundi. Uh -huh. Znači, ja sam uzbuđen kao ja sam uzbuđen na formacije, ili ja sam preduzetnik, ili ja sam srećen, ili ja sam uspješan, nema nikakvog efekta. Zahvalan sam na tome, tome, tome nikakvog efekta. Sve do ta zahvalnost stvarno se ne osjeti, ne percipira. Ne stvori mentalna slika, ne percipira se kao senzacija. Zato kada recimo ja volim da kažem ljudima, ok, postoji efektivna, postoji neefektivna praksa vizualizacije. Neefektivna, upravo to što si ti rekao. Piši 5 stvari na kojima sam zahvalan, ne osjećaš ništa. Ali efektivna može da se uradi. Postoji način da se recimo ta praksa stvori kao efektivna. Znači ti osjetiti senzacije da će oslupiti serotonin, Jesu, uglavnom, jer se uglavnom sve to ne oslobođa kad smo zahvalni, jer smo u trenutku prisutni i to onda ima uticaj. Ali ako piše samo pet stvari, ništa. Ništa. Nema nikakav efekat Apsolutno nikakav efekat. Ajmo se možda vratiti. Ja volim jako, jako riječi, volim definicije. Ovaj, idemo prvo se fokusirati na misli. Mm -hmm. Pa onda ćemo kasnije doći na emocije. Dobro. Ovaj, šta bi ti rekao, što je misao, i koja je funkcija, funkcija naših misli? Ja, ja se često pitam, recimo, da se osoba rodi kao gluha, kao slijepa. Ako nema mogućnost naučiti nekakav jezik, na kojem jeziku ona razmišlja, da li misa onda postoji? Jesi ikad pitao te stvari? Yes. Jesam. Ili imaš je. nekakav odgovor? I onda možemo kroz to doći do, do ovog zapravo pitanje koja je funkcija misli misli su samo interni a da kažem interne konekcije da se, se naši neuroni električno stimulišu i stvaraju neku, neku sliku uglavnom. gdje se nalazi misao a nalazi se možda se proizvede u mozgu a može i van mozga što bi nazvali svest u umu jer što je um um predstavlja mozak i telo zajedno Mozak i tijelo zajedno. Mozak i tijelo zajedno. Jer, okay. um, jer um treba fizički produžetak da bi se izrazio. To je naš mozak i naše telo. Jer mozak znači, mora se um izraziti kroz tijelo. um je metafizička pojava. Pa možemo tako nazvati. Još uvijek tu postoji Nije debata, fizički. ali naučnici, ovi malo novi naučnici, novija škola se slažu da um predstavlja mozak i telo zajedno. Okay. Ili mnogi bi rekli čak i mozak u akciji, ali mozak okay. je u akciji zbog tela. Okay. Okay. Znači to je i miso i ali dolazi. Ali, komunikacija postoji u oba smjera. I te kako. I kako. Jedno bez drugog ne može, jedno kontroliše drugo. Kada ne znaš kako mozda, da kontrolišeš, kontrolišeš ga telom. Kada ne znaš kako tela, da kontrolišeš, kontrolišeš ga mozgom. Koja onda funkcija misli? Ajde da se vratimo tu. Mislim, funkcija misli ima različite postavim. Misli su, misli su sve, ali su s neke strane i ništa. Jer misli mogu da ti promene život na bolje ili na gore. Da li ti vjeruješ svaku, u svaku svoju misli? Apsolutno ne. Apsolutno ne, samo što znači imaš misl, neće znači da ono istinita, kao i emocija, neće znači istinita, zapravo ne, emocije ne postoje, emocije se stvaraju, emocije mm. se konstruišu, ali misa kao misa funkcija je ona koju i ti daš sa neke strane, mislim funkcija misli generalno mora da postoji da se svest izrazi kroz nas, izrazuje se kroz misli na jednom aspektu koje se misli izražuju, e, iskazuju kroz reči ili se iskazuju kroz ponašanje. Kako se stvara misao? Sad to je zanimljivo. A, odakle dolazi misao kako se stvara zašto baš imamo tu misao ili te misli zašto, zašto srđan ima te misli a zašto vinko ima ovak, ove misli ti ne znaš moje ja ne znam tvoje ali na, o, zašto imaš ti određene misli, zašto imaju određene misli zato što I dolazi? To, one su produkt socijalnog programiranja kulture koji su odrastao od društvu zajednici i tako dalje jer faktički pretpostavljam da si došao prazan na ovaj svet, bez misli znači mo, neko je ti usadio već neku misao uopće tvoje roditelji, bake i deke, braće i sestre, ljudi oko tebe. I na osnovu socijalnog okruženja ti si formirao određene percepcije, određena značenja, ideologiju, filozofiju života. Jer recimo imaš u određenim kulturama, kad neko umre, to je tuga, tu se plače. U drugim kulturama, kad neko umre, tu se veseli i slavi se novi život. Znači, zavisi od kulture, gdje smo odrasli, od ideologije, od filozofije života i tako dalje. A... Da, dakle misli tačno dolaze pravo ti kažem, taj deo iskreno ću sam zaboravio totalno ali ovaj... Mogu podijeliti s tom, ovaj, Znači imao sam uh, gosta, Dominik Tešić se zove, bio je izuzetno popularan podcast ovaj, njemu, njemu sam postavio isto pitanje odakle dolaze misli on je rekao da postoje impulsi iz, okoli, iz, iz okoline. Mm -hmm. tako? Mm -hmm. I ovisno o našoj interpretaciji te informacije iz okoline, događaju se hormonalne reakcije u tijelu koje onda stvaraju misao. To su te neuronske aktivnosti. Nadam se da nisam, da nisam uništio. Treba poslušat ću još jednom, ali na taj način. Ne bih rekao A, hormonalne ključno, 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 zapravo ključno, sad možda sam ovaj dio uh -huh, uh -huh. hormonalno, možda sam tu pogriješio, ali ono što je meni ostalo ključno je da zapravo koja je, koja je bitnost naše interpretacije onoga što, što dolazi izvana u svakom trenutku tvoj mozak skenira okruženje očima ušima kožom jezikom a, dodirom i na osnovu svih sad tih senzacija koje dolaze on stvara neka značenja i kreira neke predikcije na osnovu tih predikcija stvara određene koncepte. A svatko od nas ima drugačiji filter. Svako nas ima drugačiji filter i svako mi gledamo... Znači ja, evo na primjer, znači ti primjer. Ah, recimo da kolega, najedjem na njega ispred zgrade i on šuta od zid. Znači udara od zid onako malo jače. I sada moja interpretacija je da se on iznervirao i sad nešto je uradio, šta god daje. Tvoja interpretacija je da mu je, ne znam, auto što dođe, vola nešto totno drugo, a on čovjek samo hoće da skine blato sa cipele. Koji je u pravu? <laughs> Uči to koji zna što radi. Sva trojica smo u pravu. Sva, sva trojica imamo svoje predikcije na osnovu je. naše interpretacije okruženja. Je, je, je. Jer u mom svijetu on je nervozan, žena ga ostavila, u tom svijetu razbije auto, a on čovjek samo želi da se oslobodi blata. Je. Znači, mi, mi, bukvalno konstantno crpimo informacije koje mozak filtrira na osnovu prehodnog iskustva. Ako ja sad dođem u dodar sa podcastom, a nikad nisam radio podcast, moj mozak će filtrirati na jedan način. Ako već ovo već ovo znam koji put da radim, mozak interpretira na drugačiji način. na osnovu tih interpretacija stvara određene koncepte koji, pomoću kojih stvara predikcije. Koncepti su samo setovi misli koji stvaraju određena, kažemo, verenja, i na osnovu njih stvara predikcije, no zbog tih uvjerenja ćeš reagovati na ovaj način. I ti nekad reaguješ jako nesvjesno, ne znači zašto si tako reagovao, jer je mozak stvorio. Znači došlo je neke misao koja je interpretirana na određeni način, koja se učvrstila pomoću neurohemikalija, on je rekao hormonalnih oslobođenja oslob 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 hormona, možemo nazvati hormona, možemo nazvati neuromodulator, nije bitno, okay. jer ponekad neuromodulator djeluju i kao hormoni, ali ovaj, i, i onda se stvara ta neka, neka unutrašnja slika sveta ili okruženja u kome živimo. Mm. Na osnovu misli ponekad se dešavaju te promene interne koje kreiraju senzacije koje mi kasnije konstruišemo kao emocije. Mm. Senzacija je senzacija sve dok joj ne daš neko značenje. Jer biološki gledano nema razlika među straha i uzbuđenja. Kad si, kad si jesi, evo na primjer, sad Nova Djokovic slobodi ovaj svoj Wimbledon. I kad je osvojio Wimbledon, on je bio ovako... Sad neko sliku vidi, šta znači ta slika? Je li nervoza? Je li uzbuđen? Ne može, znači, interpretacija je različita. Ali to isto može bude i frustracija u jedno vrijeme, a može da bude uzbuđenje. Ista senzacija, odbrže otkuca iz srca, ubrzano disanje, stomak reaguje, ali značenje koje damo konstruiše emociju. I to je radila Lisa Feldman Barrett, radila, ja, sam, ja sam odradio ceo kurs na osnovu njene studije i još nekih drugih naučnika, zove se teorija konstruisane emocije, koja je mene izazvala jako duboko, jer ja sam vjerovao sa se emocije kompas, vjerovao sam se emocije nama dešavaju, vjerovao sam da su senzacije zapravo emocije, sve dok nisam došao na njene studije pre nekih 7-8 meseci, ceo život mi se preokrenuo, trebalo jedno 3 da prihvatim tu teoriju, da poslije shvatim da ima smisla i sada isto također promovišem i mislim da čak on ima i knjigu, Zvarno, se kako zove knjiga, jer ja sam četio njene studije, ali mislim zove kako, se, kako emocije tako nešto. Ljudi će po, Lisa, Lisa Feldman Barrett, možete pronaći. Ima na PubMedu ogromna studija, ogromna, sve je detalja I, i, sada znamo da emocije se ne dešavaju, one nisu trigerovane već su produkt socijalnih interakcija ili kulture u smo odrasli i mi ih konstruišemo svesno ili nesvesno. Sljedeći put, kada se desi situacija, koji bi ti percipirao kao strah. Evo kako da u realnom vremenu ja rekonstruišeš. Prvo moraš da je osvijestiš, da bude svjesna sladačna trenutka, da je, da je, nastala senzacija, znači da je nešto trigirovano, ali samo senzacija. Probaj da je neutralno posmatraš. Ne mogu ovo da te naučim, jer ja to radim na neki način da ja pokušavam da sebi subjektivno, ovaj, to se sve radi subjektivno. Da subjektivno kao, ok, ajde šta znači ova senzacija sada. I reći, i moj, moj, zadolazi na osnovu predikcija reće, pa strah, a šta ako je uzbuđenje? I sad ga ja zbunjujem. To ne znači da ću ja saziti uzbuđenje, vjerojatno Vrlovat, neću, ali sljedeći put, kad se opet situacija, ću opet da rekonstruišem i treći, e, sedmi put će ja bude uzbuđenje. I onda recimo, glup primjer, došli u pulu prošle godine, skačem, bok kako sam kad bi imali sa 10 metara na glavu. I došao na 3-4 metara, to je znaš koji strah čoveče. Ja rekao, a šta ako bi ovo bilo uzbuđenje? Nije prošlo tri danas kako sam uzbudljivo, sa zadovoljnijem. Nisam, nije mogu da ko malo dete sam bio. Znači, konstantno rekonstruišeš u sadašnjem vremenu, u realnom vremenu. I bitno je svestnost. A naša nam pomaže da budemo svesni toku dana. Koherentan dah. Samo 5 šest puta zastani minut, 5 sekundi udah, 5 sekundi za samo na nos. I to je to. I tako konstruišemo emocije. I onda se vraćamo nazad. Funkcija misli je ona koju mi damo ali mislim da mogu promijeniti život, mislim mogu usrati život. Mislim kad kažem promijeniti, promijeniti na bolje sam mislio, a usrati na gore. Zavisi šta mi radimo. Misli nisu stvarne, moramo da ih posmatramo ponekad. A svjesni posmatrač postaješ ponovo kako? Koherentan dah. Najjednostavniji, najgluplji alat koji ja radim konstantno, ali ljudi zato što zbog jednostavnosti ga pocenjuju, a izuzetno moćan. I na taj način ti stvarno menjaš svoje životno iskustvo. Mozak konstantno izbacuje predikcije. Non stop. Svakom trenutku. Evo ti primjer koji se inače desio. desio. Osoba šeta sa slušalicama na ušima. I odjednom se baci u levu stranu. Samo da bi se okrenula, skrenula slušalica i vidjela kako se auto zakucao drvo da je preživjela. Kako je osoba skočila u levu stranu, a da nije vidjela auto niti čula? Jer mozak sve vidi. Mozak svidi čuje, osjeća. I njen nagon je bacio da se skoči u stranu. Mozak će te zaštititi. Zašto odjednom dobijaš nagon da, da nešto percipira mozak, jako strah, ne postoji realna pretnja, odjednom kreće adrenalin ili kortizol i ti osjećaš zgrčanost u mišićima, srce, ja, i ti imaš nagon da se da, se, da bežiš. To je recimo problem s anksioznošću, dolazi do amigdale. Ponekad migdala percipira strah da mi nismo ni svjesni odakle, iako ne postoji realna pretnja. Ako ideš sad ispred 5000 ljudi da pričaš, ti si usran do zla Boga. Zašto si usran? Zašto? A mi da strah, a da je realna pretnja ne postoji. Tako da mora da učiš mozak non stop da ne postoji razlog za strah. Da ne postoji razlog da imaš više od života, da želiš promjenu i tako dalje. I upravo tu, tu je efikasnost ovih praksi. Kada ja pričam o praksama, ja uvijek naglašavam reč efektivna praksa vizualizacije, efektivna praksa pisanja namjera, efektivna praksa mentalna ponavljanja efektivna praksa zahvalnosti. I kada kažem zašto efektivno, ti objasnim zašto. I kada to razumiješ mehanizam, sad ja ponek uđem dublje objasniti koji se delovi mozga aktiviraju i tu uvijek uradim prvo da znaš da postoji mehanizam, a onda ti prevedem na narodski jezik. E, osjeti, kaže namjer, rosti emocije ne kažem senzacije, znam ljudi ne razumijem o čemu pričam, osjeti emocije i sad pro mene, eto ti je efekt na eto ti. I to je to. Šta misliš, koliko, koliko puno ljudi razmišlja o ovim stvarima? Prosječnih ljudi? Ne znam koliko, ali sad sve više i više. Slažem se s tobom. Da li misliš da, da postoje ljudi oko nas koji su došli, došli do svoje vizije, ne poznavajući sve ove mehanizme u kojima smo nas pričali danas. Absolutno apsolutno. Zašto je to tako? A, da li, je, da li je potrebno znanje ovaj, da bi, da bi posl... Ja oko sebe srećem ljude, recimo moja žena, ona, ona je sada tako to nazovem puno uspješnija od prosječne osobe. I ona zna čim se ja bavim, zna moje interese, zna da sam ja entuzijastičan oko svega ovoga, ali ona je do istih stvari kao ja došla nesvjesno. Njoj su ove stvari dosadne, recimo. Ovaj naš razgovor sigurno, ja mislim da bi ona skočila tu dolje sa balkona. <laughs> da ju prisilimo da sluša sat i pol vremena nas dvojica kako pričamo o mislima, emocijama, mozgu, ovaj, konekciji mozak tijelu i tako dalje ali ona uh, dolazi do, do svojih, do svojih ovaj, ciljeva u životu, inti, intuitivno. Da li je potrebno ovo znanje uopće da, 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 bi, da bi, živio u skladu sa svojom vizijom, da bi znao što želiš i tako dalje? Prvo pitanje, je tvoja žena onostno preduzima akciju? Jako puno, da. Što sam rekao malo pre, mozak zahtjeva povratne informacije. Da, da. Ona zna što želi, Poduzima da. Da akciju, drugim rečima nije potrebno znanje. Ali ona ima jako malu frikciju, Sad, očito, je, očito su okolnosti u njenoj životu, možda i njena, njena osobnost mm -hmm. koja je specifična njoj omogućila da, da bude osoba koja je vrlo proaktivna, koja poduzima akciju vrlo brzo i jednostavno nego neka druga osoba možda koja puno razmišlja, puno konzumira teoriju, pa čeka, pa mašta, pa opet i tako i vrti se u nekakvom svom krugu i nikako da poduzme tu akciju koja je potrebna mozgu da bi dobio feedback dalje i ovaj, došao, došao do nekakve svoje vizije, realizirao svoju viziju. Tvoja supruga je nekom trenutku kreila neke koncepte koji definitivno rade za nju na osnovu okruženja i na taj način je intuitivno naučila da treba da, šta treba da radi. Kada smo, evo sad ću 2013. godine decembru, moj život se raspo do zla boga. Znači, uh, bio sam u network marketing kompaniji, upao sam u dugove, 5-6.000 eura, tadašnja osoba koju sam jako volio me napustila, prijatelji digli u mene sam bio jako veliko govno čoveka, bio sam užasan sin, katastrofalan brat, a najgori prijatelj. I nije ni čudo što me je život bacio na kolena. I tada sam upao neku depresiju, mogu da kažem slobodno, da nisam vidio smisao života. Ja kažem sebi, kad ti telefon zvoni da vraćaš dugove, nemaš dakle vratiš, nemaš posao, nemaš ništa, tebi život nema smisla. da nisam znao ništa, želimo života ni ništa. I odim je na most u Novi Sad. Kažem, brate, aj ti skači odavde, jebeš ti ovaj život. Kad sam došao vidio koliko je visoko, rekao, brate, aj ti ipak razmisli malo o ovome. Uh, nije baš tako lako skočiti kao što možda ljudi misle da je. I onda sam rekao, lakše je promijeniti život nego ovo raditi. Ali sam kukao te noći, bukvalno ono, kroz suze govorio, Bože, ako imam samo nešto što, što mogu da poverujem, ma znam hmm. da mogu prekrenuti život. Ne znam zašto, ne znam kako, da li sam ja to istripovo se, da li je moj mozak to rekao, se Bog javio, ja sam samo čuo te večeri reći zakon privlačenja. Sa zašto zakon privlačenja? Devet mjeseci pre toga, znači u trećem mjestu 2013. godine, jedna moja prijateljica mi je dala onaj film Tajna, tada je bio ultra popularan. Kaže, gledaj ovo da malo se čoveče trgneš iz letargije. I ogledam ti onaj film, brate, misli postaju stvari, vizualizuju stvari. Kakve su ovo gluposti? Ogledam ja dva puta, ma, ovo je sranje teško. Ali iz nekog razloga je došlo meni te noći reći zakon privlačenja. Evo te, osjetim ja čovječe neku nadu u srcu. Ništa, prođe par dana, nađem ja posao u Novom Sadu i odem kupim knjigu Zakon privlačenja. Este Jerry Hicks. I u toj knjizi piše jednostavno. Meditiraj svaki dan, vizualizuj svoje snove, ponašaj se kao da već jesi i kada već imaš to što želiš i postavljaj namere. Četiri alata. To je bilo 2014. godine. Ja odlazim za Kanadu, menjam život iz početka, sve se preokreće 180 stepeni. Ali ja prestan da radim ove prakse jer nisam razumio šta sam radio na prvom mjestu. I tada se javlja zapravo moja želja da naučim biologiju ovih praksi, zbog ove četiri prakse. Osam godina kasnije, sad je 2023, još 2023, skoro devet godina kasnije, na što radim svaki dan, a rekao sam da ne propuštam, meditacija, postavljanje namera, vizualizacija i ponašaj se kao da i preduzmi akciju na ideju. Znači, isto je prakse koje mi donose rezultate i ne menjam. Sve ostale prakse i protokoli su u mojim džepovima, a imam im brate rođeni pest u mojoj glavi, za specifične situacije, kada naiđe nešto da mogu da izvučem, da primijenim u realnom vremenu. Ali ove prakse radim non, non stop. I zbog toga sam ušao u tome. I zato ti kažem, ponekad nije potrebno znanje ali vrijeme u kome živimo, rekao sam ti možda čak i pre ovog podcasta, nekada je bilo dovoljno da ti neko kaže, e, zamisli šta želiš i idi ka tome. Ili sedni diši na ovaj način, bit će ti bolje u životu. Ali sada vrijeme u kome živimo, zahtjeva da ljudi se malo više ubeđuju. Nažalost, tako je vrijeme došlo. Sramota je sa neke strane da ja imam posao, da ja učim ljude da izađu ujutru da gledaju sunčevu svjetnost da bi aktivirali cirkadelni ritam, da šetaju bosti, da, da pišu namer, da zamišljaju s snove, da poduzimaju akciju. To je smiješno da ja danas treba to da radim, učim ljude. To bi trebalo bude prirodan dio nas, da budemo živimo u skladu sa prirodom, da jedemo a, u skladu sa prirodom. Da budemo napolj, da ležemo, da se budimo sa suncem, kad sunce zađe, nakon neko nema spavamo sa time, da reagujemo spavamo. Če da organsku hranu, da imamo neke kvalitetne odnose, da ne reagujemo impulsivno. To su neke stvari koje ne, moraju da se znaju, samo današnje vreme malo više zahtjeva ubeđivanja. Meni je uopšte ni čudo što tvoja supruga tako uspeva. Jer ne, nije potrebno, stvarno nije. Jedno što je potrebno je da znaš u kom pravcu ideš, za to vjerujem. I ako uzimaš akciju, meni se čini da pričat ćemo malo o jasnoći kako kako zapravo znati šta želiš meni se čini da je ona preskočila sve ove tehnike i meditacije i pisanja dnevnika i vizualizacije i hladnih tuširanja i gledanja u sunce i grljenja drveća i svega sad ima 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 alata koji su meni nekako u mojoj zoni komfora u mojoj zoni nekakvih uvjerenja i neki koji su malo tamo na onoj granici, nekako vuvu, vu. ovaj ali ona je zapravo preskočila sve te nekakve alate, jer njen običaj je, omogu, je omogućila u tom trenutku da poduzima akciju, akcija je davala feedback i ona je znala zapravo... Ovaj, učila kroz stanje, iskustvo. Učila kroz iskustvo. Najbolje. Sada kad ti postim onda ovo pitanje, znači rekli smo dvije stvari. Ja sam bio prije to ću ti bubnit, prije 7-8 godina uh, na seminaru Bob proktora u Beogradu. Mm -hmm. Čuo si za Bob proktora. Ja sam u Toronto njegov seminar. Yes. Jesi, ok, super. I on je zapravo u tom seminaru rekao trebaju ti dvije stvari. danas, nakon 7-8 ili 10 godina, ne znam koliko vremena prošlo, zapravo mi je to vrlo jasno ovaj, ishvatio sam u potpunosti njegove riječi. Znači, kraj predavanja, kraj seminara, njegova poruka je bila trebaju ti dvije stvari. Cilj i odluka. Ne moraš znati kako, ništa. Cilj i odluka. Ajmo, ok, sad, idemo sad pričat. Prvo, cilj je zapravo ono što mi želimo, ali tako moramo osvijestiti, saznati što želimo. Kako dobiti tu jasnoću? Koji su tvoji talenti? Koji su tvoje veštine? Negde nešto ima u tebi da ti znaš. Znači, nešto što znaš bolje od drugih. Ponekad je potrebno da te neko podsjeti, ponekad mi to intuitivno znamo. Ja sam imao sreće da me neko podsjetio, a to je uradio taj moj prijatelj Zoki, koji mi je rekao ovo, ali naš mi je rekao? Rekao mi je, što nisam spomenuo malo pre, kaže, čovječe, ti znaš da pričaš. Kad sam ja vratio film, kad god je bilo problema u razredu, srđan priča u svih nas. Kad god se negdje nešto držalo neke manifestacije, srđan je govornik. Uvijek sam imao komunikacijone veštine, rekao sam, ok, pričanje je moj talenat. Ajde da ga ispunim kroz pisanje, jer nije samo ovo jedina forma pričanja, već kroz pisanje, kroz pevanje, kroz kako god, nisam dobar pevač, to sam od, odmah shvatio. Ali koja je tvoja veština, koji je tvoj dar? I onda kako možeš da taj, kako može tvoj dar da služi svetu? Znači znati šta želimo, mislim da je jednostavno pitanje na koji način ja mogu da služim svetu. Sad nećeš ti možda odmah znati, ali idu u nekom pravcu. Sad, znači ja sam mislio da će bude motivacioni govornik. To je bila ideja kad sam išao za Kanadu. Odjednom se menja forma. Ne, vizija dalje je ista, manje više slična, ali forma se menja. Sad ja počinjem slušam pokojnog Wayne dyer -a. Ne znam, Marian Williamson, Barbara DeAngelis, Deepak Chopra, šta ti ja znam. I onda odjednom, hoće malo biologije i onda ulazim u neuronauku. I sada radim jedno i drugo manje više sa neke strane, i sada tačno znam gdje šta kako radim, kuda idem, imam neke svoje druge ciljeve koji su skladu onim što radim, pa ne znam, neki ručvicem, itd. tako dalje. Ali da vidimo prvo koje su naše veštine i darovi talenti i kako možemo sa njima da služimo svetu. Možda čak ni to nije dovoljno za neke ljude, pa onda ajde, ok, ajde da krenemo od malih, za početak, najizgled nebitnih stvari. Ne volim posao na kome radim. Pa Ajde potrudi se da nađeš posao na koji ćeš možda voleti makar da radiš. Aj kremo od tih malih stvari. Ne sviđa mi se odnos sa partnerom. Aj se edukuj da izgradiš bolji odnos sa partnerom. Ne sviđa mi se kako se djeca ponašaju. Aj se edukuj da budeš drugačiji roditelj, da razumeš djecu, jer nemaš pojma o djeci kako funkcioniš. Znači kremo od ovih malih stvari. Ali ne možeš da kreneš od njih od malih stvari ako ti je mozak, ili stvarno ne mozak, um turbulentan mora da ga smiriš. Da li njega da smiriš kroz meditaciju, kroz tišinu, kroz boravak u prirodi, kroz molitvu, meni je totalno nebitno. Smiri mozak, jasnoća će se pojaviti. Jer kada je, kada, ako odemo sad na more, ako talas je roka i cepaju, oluje, ti ne vidiš ništa. Ali kada je more mirno, vidiš daleko. E tako je isto i ovdje. Moraš sebi daš vremena da umiriš svoj um. A um se umiruje stvarno lako šetnjom, borakom u prirodi, tišinom, meditacijom, molitvom, pisanjem i doće Pjevanjem, plesanjem. Pjevanjem, plesanjem, bravo. Dinamična doćeti. meditacija. Ne? I kada dođe, neka ta jebena odluka bude sa tako jasnom namjerom da će spaliti sve brodove i da nema nazad. I to je sve. Kad završi se moja radionica od 12 sati, ja kažem, eh, Sad ste sve čuli, naučili, ali da li znate od čega zaista zavisi vaša promjena? I oni sad očekuju nešto spektakl, ne ja kažem. Samo od jedne stvari, točno dve. Prva je od vaše sposobnosti da zadržite fokus dovoljno dugo ka tom cilju. I druga stvar je od vaše konstantnog dijaloga sa svojim umom. Kako se bi pričaš kad je dobro, ali kako se pričaš kad nije dobro što je još važnije. E od toga zavisi. I to su neke stvari koje, Bob Proctor je savršeno, mislim, to je u pravu. I nije ti potrebno ništa od ovog stvari, ja zašto ti nije potrebno, jer opet tvoje, tvoj mozak uči kroz iskustvo i ti samo modifikuješ stvari. I tvoja žena to naučila na intuitivan način, najbolji način. tvoja žena kada bi htjela, ona, ona, ne bi znala da to intelektualizuje na neki način ko možda mi to radimo, ali bi ti rekla ovo što si ti sad rekao. Znaš šta, Šta želiš u životu? Da. Pa idi ka tome. E ona mi to rekla, ali i sad neko će reći, što si mi rekla, ali je li ona nešto rekla pogrešno? Ne. Ništa. Ne. Pozdrav za ženu. U svakom slučaju, okay. svaka je čast na ovome. Pozdrav. <laughs> oh, sad je da gaže. Pozdrav. <laughs> <laughs> Neće gledat pa bez veze. Aha, okay. Bez veze, pozdravljam. Pozdravit kad dođem kući. Ovaj. Oh, Ajde da pričamo o jednom zanimljivom fenomenu pa ćemo nekako ovaj, za, polako ići kraju. E, recimo spomenuli smo prije nego smo uh, krenuli snimati uh, nas dvojice smo pričali o jednoj kompaniji koja se zove Mindvalley mm -hmm. ovaj, i osnivač Mindvalley Avicen Lakijani, on često uh, više kako često spominjamo te neke strane autore. Nadam se da ćemo jednog dana spominjati više ovih ih naših. Uh, uh, često govori o intuiciji u zadnje vrijeme i zapravo oni kroz kompaniju Valley imaju jako puno raznih radionica seminara online tečajeva na tu temu intuicije recimo za neke ljude koji nesvjesno postižu ostvaruju svoje vizije kao što recimo žena to radi Uh, oni za sebe često znaju reći ili neko drugi sa strane koji ih promatra zna reći on ti ima brutalnu intuiciju. Šta ti, šta ti, misliš o tome? Šta je intuicija? Da li ona stvarna? Jer mi kad idemo kroz svoj život, kad idemo kroz dan, uh, mi kroz nekakav proces donosimo odluke, ali tako? I usmiravamo svoj život u nekakvom smjeru, jel? Šta je intuicija? Ajme, kažemo šta nije. Pravi. Intuicija nije emocija. Intuicija je nešto što dolazi čisto iz našeg srca. To je neki nagon, neki jednostavan osjećaj, koji nije osjećanje, već osjećaj da treba ovo da uradim. I intuicija se može razviti jer postoji, kaže se za ljude koji mogu da zatvore oči, da izgase protok informacija i da osjete i da izbroje tačan broj otkucaja srca, za njih se kaže da imaju izraženu interoceptivnu mrežu, što znači su izuzetno svesni svoje unutrašnjosti. I ti ljudi obično imaju, dobijaju impulse ili signale u vidu poruka iz svoga srca, koje da se u vidu intuicije, uradi ovo ili osje, treba da, da se to, to je kaže ili tako nešto se radi. I to se može razvijati. Sada znamo i naučno, postoje fenomenalne studije um, koje je radio Hartmart Institut i San Diego, gdje se, gdje se kreira koherentnost, a tehnika je tako glupo prosta, a toliko je benomoćna da je moj život, mogu slobodno da kažem, da kad smo bili u Kostarici, da mi je ta tehnika transformisala život, jer od tog trenutka, sad da li je to koincidencija ili je to zaslužba, ja prepisujem tome, mi je omogućilo da se pokrenem ka ovim stvarima. Tada sam krenuo svoj a, kurs, dobio sam neke ovaj, klijente koji sam zapravo čak za besplatno i onda se od toga stvorilo sve ostalo. I to ide prilike ovako. Znači, sklopiš oči, ugasiš te neke centre u svom mozgu, da ne pričam sad neurobiologije, mi mislim, mogu, to mi je stvarno jedna od strasti, ali utičemo previše, da ne ulazimo sad u to, ali činjenica je možda neki drugi put. Ali zatvoriš oči, ostaviš čak i slušalice, neku muziku slušaš, i sav fokus i pažnju staviš na svoje srce. I zamišljaš kako ti dah ulazi i ilazi kroz srce. I u nekom trenutku će to da bude toliko zavisi za koga. Znači osobe koji smo mali ja recimo sad stvarno mogu da bukvalno izbrojim otkucaj svoga srca lagano. Znači da svaki bit osjetim, ja sam razvio tu interoceptivnu mrežu u sebi. I na taj način ti kreiraš konekciju sa svojim pravim ja, barem ja to vjerujem da je srce pravi izvor moći, jer sad imamo i ove funkcionalne magnetne rezonance i ove mašine koje mere elektromagnetno polje oko srca, koje je inače ne znam koliko tačno, hiljada puta veće nego elektromagnetno polje oko našeg mozga. I sada znamo da možemo razviti odnose intuicijom na daleko veći nivo ako posvetimo se dnevno 10-15 minuta samo ovoj praksi. Ali samo ova praksa, bukvalno ovo je praksa. Zamišljaš kao ti da izlazi na srce, probaš da osjetiš svoje srce, jedno samo opet ideš kroz pitanja. Šta mi moje srce govori? Šta treba da uradim? Nijednu odluku u zadnje dve godine supruga i ja nismo donijeli bez prethodne konsultacije sa srcem. Kad smo išli za Kanadu iz, iz Hrvatske, pa smo upuli smo, bili smo baš u puli kad sam dobio papire, pitali smo svoje srce da li treba idemo za Kanadu. Znači, radiš meditaciju da čekaš direktan odgovor. Ja, ja evo pričam. Sad pazi Mi u Puli i nama se toliko sviđa da mi želimo to da se preselimo. Sad, kako da znamo da li je stvarno Pula za nas? Imamo tu neku intuit, neki nagon da je to to. Sestra mi se javlja, dolaze na krk sa decom i rekao, idemo da ih vidimo. I mi jedan dan da ih vidimo na krk, u YouTube i vraćamo suveče. Bili smo mrtvi umorni, ceo dan. I sada vraćamo se i ulazimo u pulu. Kako dolazimo ispred pule, u stvari, sa, sa autoputa piše znak pula. Znači, 20-30 minuta pre toga supruga i ja nismo jednu reč progovorili. Ide neki podcast, umorili smo, evo čekamo spavamo. Kako dolazimo u pulu, kunemam se. Supruga i ja se okrećemo jedno ka drugom. U isto vrijeme kažemo It's good to be back home. U isto vrijeme. I ona ja oh! ono, what the fuck. Ja kažem, reko, ovo je znak. Sad dolazimo nazad, sa pazi priču. Ja radim meditaciju već nekoliko jutara, ali srce mi je već rekao da je to to. Znači, čuo sam znak. Nekako sam, imam, znači to je to. Ali opet meni treba dodatno uverenje. Kažem ja suprezi, e, su, to je bilo ujutru, ja se budim ako idem u tartano, kaže neću danas da vežbam, moću nešto da uradim, rekao, ti sam. Rekao, ok, odem ja treniram, završim trening i vraćam se pješke, pošto mi je bila blizu tartana u puli i sa pazi forum. Prvo se okrećem iza sebe da vidim malo nekoga oko mene i na glas kaže, gledam u nebo i kažem Bože, srce je rekao da je pula za nas, ali ako je stvarno pula za nas, javi se danas kako znaš i umeš. Znači želim da dobijem toliko očigledan znak da ga ne mogu promašiti. I to je to bilo. Dolazim kući, žena kaže, ajme prošetam malo do arene da nešto vidimo pa da posao ide? idemo na ajde. Idemo mi ja šetamo. Meni zavibira telefon. Ja izvadim e ja ovako u telefon, našti kako sam ja nju puko? Ja sam nju ovako zgrabio, to je puklo, ona ovako skočila, kaže šta je, rekao, ljubav jebote, Bog se javio. Ona me gleda, ništa je rekao, ja dobijem papire za Kanadu. E sad, kakve je to vezima sa pulom? Kad smo odlazili iz Kanade, isto smo se konsultovali sa neke strane u meditaciji, da li treba to da radimo, ja sam znao da taj ciklus nije gotov. Vjerovao sam, stvarno ću se vratiti u Kanadu. Jako sam otišao, nisam znao da li ću se vratiti. Verovo sam da taj ciklus treba da se zatvori. Uvijek ima i životni ciklus i nekom periodu. Znači, a, kad, sam se, kad, sam došao u Srbiju prvi put nakon 6 godina, 2020. godine, iz Kosarik smisla za Srbiju, ja sam taj ciklus morao da zatvorim, ja sam otišao naglo, ništa nisam zacelio, traume su bile tu, zacelio, zatvorio ciklus. Idemo u sljedeći ciklus. Znači, ciklus znači da se nećeš vratiti u zemlju, samo se taj neki životni ciklus zatvorio ja sam znao da je to znak da odem u Kanadu, da se zatvori ciklus i vraćamo se u pulu. Prema smo došli opet ovdje, pre dva mjeseca, isto smo seli, prošli srce je pitali da li je to to. Znači, ista meditacija, ja sam vodio meni suprugu, prosto isto smo dobili odgovor. Dobijaš nekad čak i direktan odgovor. I ako sebe naučiš da proširiš percepciju, da aktiviraš tu mrežu mentalne pažnje, jedna od, od praksi je pomoći namar, ima tu milijon praksi. Ali ona je najmoćnije, po meni. Ti onda vidiš te znakove na putu. I onda znaš da si na pravom putu. I kad bi ja tebi sad rekao šta se meni izrašavalo zadnje dve godine, prvo ti ne bi verovao, a druga stvar, ako bi povjerovao, onda bi shvatio da život se uvek pobrine za tebe. I zato mi nemamo problem da ulazimo u nove projekte, nove stvari. I nije ni čudo što se neke stvari dešavaju Nije ovo sad došlo, neko će reći vidi, ne, skočilo sve, ide, klijenti, programi, bla što ja znam. Ali nije preko noći, ovo je rezultat kao akumulacija ovih malih stvari koje sam radio do sada. Sad sam malo sam sa teme intuicije, ali kažem da me to dovelo sa neke strane tu gdje sam sada. I skoro svaki dan ja imam konekciju sa svojim srcem. I to sada imamo čak i biološke podakte, neću kažem naučne, već biološke, koje nam pokazuju da je to sa neke strane stvarno. Kako izgleda tvoj, tvoj uobičajeni dan? A, sad, u ovom trenutku, malo sam manje luđi nego sam bio nekada ranije, sam ustao četiri, pet trenirao. sam prilike oko pet, pola šest. A, prvo što radim, pišem namjere. i meditiram ili ponekad meditiram pa pišem namjere. Meditaciju koju radim, radim samo meditaciju, odnosno vizu, vizualizaciju vize moje budućnosti. Da je pomoću koherentnog daha, Znači već sa neke strane, zašto je ovo super raditi ujutro? Mozak je već u niskoj aktivnosti, otvoren iz informaciju i zato je najlakše raditi ujutro. Znači samo znači, dišam konkurentnim dahom, par sekundi, samo da mi fokus bude na dahu, prebacujem fokus na srce, otvaram srce, kao se ti sad rekao, uzbuđen sam, tako što probam pomoću misli da stvorim mentalnu sliku nečega na čemu sam zahvalan, ili ne demu, da sam nekome pomogao, da zamislim recimo ako si ti imao problem, koji je bio problem, koje je bilo rješenje kako si se ti osjećao, kako sam se ja osjećao. I tu stvorim taj osjećaj senzacije zahvalnosti, koji konstruišem kao zahvalnost. I tada znam da imam ovaj vremenski prozor, da je idealno vreme da vizualizujem sliku svoje budućnosti kao da se ostvarila. Kada izađem odatle, recimo sam prvo meditirao, pa onda pišem namere, onda idem na trening vežba, nakon toga doručak i tek nakon doručka palim internet i onda mogu da odem na društvene mreže ili šta, šta god imam da radim, zoomove šta god, emailove ne zoom, izvini, e i tek tada pijem kafu. I doručak mi obično se sastoji od masti i proteina, jer sam vrlo onako nekako, ne uvek, ne uvek, 90% moje nedelje, znači 5 od 7 dana sigurno, 6 dana od 7. I nekako pokušam da iskoristim taj momentum da ujutru delujem istu, da, da delujem skladu sa njenim sistemom. I onda znam recimo da je moj prirodni fokus najbolji između 10 i 11 ujutru do 1 2 popodne, i ne između 4 i 5 popodne do 7 8 uveče. Ako taj dan recimo idemo na plažu, odemo u prirodu, onda ne radim ništa od tada, onda ručam, onda tek radim. Ako radim nešto, onda radim između 11, ne mogu odmah nakon doručka, treba se malo stvari hrana, malo iskuliram i onda, onda radim, kad sam fokusiran, onda sam vrate pravo nema telefon, nema distracija, nema zajebancija fokus ne radim non stop, već radim pola sata 45 minuta pauza, obavezno 50 minuta i tako radim, i onda idem ručak onda je povzopću idem napolje šetam u toku dana, kupam se svaki dan ne zanima koliko voda hladna ili nije hladna slušam podcaste, dok treniram uglavnom i uh, svaki boži dan se edukujem čitam uh, razne radove ali najviše se edukujem kroz samostalno kreiranje kurseva koje dajem za moju podcast grupu kao i za blog a, programe i manje više to je to. Imam periode dana naravno kada recimo obično radim, sad neko će pomisliti vao, wow, ceo dan te zauzet, ne baš, svako djeluje, ali ja efektivno radim svega ti četiri sata dnevno, četiri sata dnevno, efektivno rada. Najdraža knjiga ili knjiga koju bi preporučio slušati. <laughs> Reprogramiranje uma. Tvoja knjiga. <laughs> Moja knjiga. Okay. Podcast. domaće li strani? Koji god. Definitivno Huberman Lab podcast. ako ga sa naučnog aspekta. Drugi mi recimo Rich Roll. Njega volim također. I volim Obri Markusa. Ali jedan od razloga zašto volim recimo Andrew Hubermana, koga sam znao mnogo nego što je postao popularan, tem sam već rekao pre da sam uzeo čak i njegov kursa sa Brian što je radio pre 4-5 godina, znači je radio sa Mind sarađivao, se niko nije znao ko je on. A, njega najviše poštujem što je promijenio totalnu igru. On je najbolja stvar koja se desila podcast industrije. Sad sam ti rekao pre početka, da dosta autora, pisaca, koučeva, Dođu na podcast, napišu knjigu, ne daju ti protokole. Dođi kome na program dođimo. Brate, ne moraš dolaziti. Ljudi, evo svako komo sluša da nas, kome sluša da nas. Nije potom dođeš na moj blog program, nije potom na podcast program, nije potrebno ništa, samo pratimo Instagram. Sve je tu, sve. I čak sam večeras dao nešto što inače naplaćujem 100 eura kad radim radionicu. Zašto? Andrew Huberman je došao i poremetio ceo sistem jer je sve dao besplatno. Naša šta se sad dešava u podcast industriji? Veliki broj naučaka je konačno počela da, da je protokole prakse besplatno. I šta se onda desilo ovome frajeru? Da je dobio ne znam koliko hiljada pretplatnika na Patreonu, sad je prešao na Supercast i te stvari. I to se desilo i meni. Ja sam tu filozofiju usvojio od Gary Vee, još pre pet 6 godina, koji je rekao i trebalo mi je jednu godinu dana, ma kakvi, trebalo mi je 2-3 godine da pristanem da dajem sve džabe. Ali kad sam pristao na to sa sobom, kažem pristao sa sobom sam bio u, u pregovaranju. Sve se promijenilo. Ovo sada što mi se dešava mogu sobom da pripišem da je posljedica nesebičnog davanja i, i da ideš ekstra milju. Ako ti se javio osoba na Instagram, ne moram ja svakoj osobi da naplatim. Ja sam često šaljem po 10 minuta glasovne poruke, ne znam ni ko, ne znam šta je. Da ti dam da ti pomognem, ti izađem u susret. Mislim da je to jedna od stvari zašto ovaj je promijenio podcast industriju i da je sjajan. Od naših podcastera, reću ti iskreno, znam samo za vas trojicu koji si spomenuo. Ne znam da li Balkan Info spada pod podcast, stvarno ne znam, koji nisam bio također gost, ovaj, ali za vas trojicu znam i tek sam relativno skoro počeo da vas slušam iz prostog razloga što sam rekao da ne mogu da tražim od svojih pratilaca, od svojih ljudi da slušaju domaće ako ja ne slušam prvi. I sebi sam dao zadatak da još više krenem slušam vas. Ne zato što sam tako teba podkastirao, da se ne znam šlihtam i što ja već znam. Već da zaista to uradim jer želim da ljudi čitaju domaće autore, domaće podkastere slušaju jer mi smo, uh, kada kažem, ja sam, ali kažem autor ti si podcaster prošli ovaj sistem. Ja nisam u Kanadu sa 13 godina, 10, pa sam imao tamo, ne ja smo sa sam 25 godina, potpuno formirana ličnost, preživio sve i svašta ovdje. Bog te ono, dva, tri rata, evo te što ja znam. I, i uspjeli smo da skreiramo ovdje. Ja nisam kreirao biznis na, u Kanadi, nego na Balkanu. Sve na Balkanu. Tako da, eto, malo sam ti proširio, ali dobro. Da, mislim, što sam rekao na početku, moja želja je da puno ovih autora koji si nabrojao ovaj, sa zapada da, da počnemo nabrati autore sa, sa, naših prostora malo u budućnosti. Uh, film? Omiljeni film ili koji bi preporučio? Jedno i drugo može. Ah oh, ja sam ti katastrofa za te stvari. Ja volim Jackie Chan-a, brate. Okay. <laughs> Jackie Chan mi omiljeni glumac. <laughs> okay. Njegove filmove volim. A koji bi preporučio možda a uh, preporučio bi The Shift. Radio je Wayne Dyer. Mm -hmm. Pokojni mm Brutalno dobar film. Mm -hmm. Emi je stvarno dobar film. I priča je edukativna, inspiracionalna. da Shift preporučujem svakome. Besplatno na YouTubeu ljudi pronađite. Znaš šta, za, zato što uh, ja, ja, sam primijetio u svom životu da, da ljudi uče na razno razne načine. Uče iskustvom, uče kroz knjige, uče kroz podcaste, uče kroz audio knjige, na, na svakake načine. Ali jedna od možda naj, iz mog mišljenja, najefektnijih, efikasnijih načina učenja je zapravo kroz, kroz umjetnost. E, jel, te su stvari koje kroje mrežu naše kulture u kojoj se mi nalazimo. E, nekakav reper, nekakav pisac, nekakav glumac ili glumica, nekakav film koji smo pogledali, Pogotovo kad, kad smo ga pogledali kao djeca ili kad smo ga pogledali u nekoj tineđerskoj dobi kad smo i dalje. E, dosta ovaj podložni impresiji, inspiraciji koju dobivamo kroz kroz sve te nekakve medije. Glazba. E, poezija to su neke stvari iz kojih isto možemo jako puno učiti. Ne mora biti samo ova forma edukativnog klasičnog sadržaja, nego može biti i nešto puno mekše, puno lepršavije, puno srcu prirodnije, recimo, da to tako nazovem. Ja sam igrao folklor. 20. godina. Kada igraš u folkloru, kreće igra, ti nikad ne čeka da si igra završi, već uživaš u sadašnjem trenutku. I ako pogrešim korak, ja ne odem sa strane da plačem, da kukam i da šta ti znam. Ne, nabacim osmijeh i nastavim dalje. Folklor me naučio da je život jedna velika igra i da samo treba uživati dok si Sve više sam i tatovirao ovdje opanak, folklor, o i okulturno među društvo iz, iz Toronta, gdje sam rekao dance before the music is over, live before your life is over. I ovo jako puno znači jer mi, život je nam veliki proces i mi svi mislimo da treba živjeti u trenutku, već jedan nas ne zna kako duže u trenutku. I to je jako, jako bitno. Iako imam ciljeve, ogromne, velike, zastrašujuće sa neke strane, trudim se da ostane maksimalno pristavno u trenutku koliko god je to moguće, u zavisno moje sposobnosti u datom trenutku. I folklor me upravo tome naučio da je život samo velika igra. Ako padneš, staviš osmijeh, nastavi da igraš. Fantastično rečeno. Uh, ja recimo od stranih podcastera jako cijenim Lex Friedmana. Ovaj... On je previše robotičan. <laughs> e, meni, isto, meni isto kažu da sam takav. Ovaj, ne, nekad mi zna glas, glas bit monoton, znaš, ništa, se, ništa se ne događa. On ljudi mislim, zjevo iz drugi strane. Ok, <laughs> što da radiš? tak i kak je. Ovaj, I bio je kod njega Kanye West, je bio gost podcasta. Mm -hmm. uh, I ta njegova rečenica mi sad već zadnjih dva, tri tjedna mi stoji, stoji u glavi. Ovaj, <clears throat> Friedman ga je pitao, uh, koja je tvoja ostavština svijetu po čemu želiš da te ljudi pamte ili koja je svrha tvog postojanja i onda on onako dosta netipično odgovorio na jedan način na koji nisam čuo do, sa, do sada tojest do tada ovaj on je rekao da je njegov, njegova svrha i njegov cilj je da da ostane zaboravljen sad ću ti interpretirati šta je mislio potim tim on je umjetnik on je kreator i on je rekao da li ti znaš osobu koja je kreirala znak stop da li znaš osobu koja je kreirala pješački put da li znaš osobu koja je kreirala neke druge stvari koje se nalaze oko nas ili znaš osobu koja je kreirala Točak, ne znam, sad ja što god da, da. neke ono izuzetno uh, bitne uh, stvari za naš svakodnevni život jednostavno se imena tih ljudi su se izgubila u povijesti možda bi neko i znao ali možda, možda, možda ni ne ovaj i to je zapravo bio odgovor koji, koji je meni dosta onako ovaj, in, inspirirao zapravo svi mi imamo neku potrebu ono znači sanjati veliko smijenjati svijet jako puno ljudi danas razmišlja na taj način i ovo me dosta dosta inspiriralo jedan onako drugačiji znači toliko želim doprinijeti da sam zaboravljen Uh, Našto super što je on to rekao, ja sam malo egoistično u nekom trenutku poželo da bude milijon ljudi na mojoj sahrani. Ali sad više ne. Više bi volio čisto da me, eto, ne mora svi da me pamte, ali volio bi da se možda nekad sete mene iz razloga da ne zaborave da je možda kako neko utjecao na njihov život, da oni trebaju da tako utječu na neki tuđi život. E, to je to, recimo, za mene. Mm. Smrt. Jel često razmišljaš o tome? Je, ja sam morbidan, to ono da sam vizualizovao svoju smrt. Kad, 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 misliš, kad misliš o tome, sad recimo kao osoba koja proučava mozak, koja proučava svijest, živčani sustav, tijelo, konekciju mozak-tijelo, da li si možeš zamisliti kakav je to osjećaj neprekinute Nesvijesti. Ne znam baš, ali sam vizualizovao smrt da niko nije došao na sahranu, da nema nikde nikoga, da sam bio ništa, zaboravljen i tako dalje, samo da bi sebe motivisao da živim u trenutku i da skontam život malo brže. Ali ne vidim, ne, nisam nikada probao da, da radim malo dublje o toj temi. Nekako, ne plašim se smrti, stvarno verujem u to. Ja razumijem da se život će nekom trenutku se završiti ovaj ciklus života, da možda postoji neki sljedeći dal ili ne, to nije ni bitno, ali ne gledam ni malo tragično na to uopšte, ni malo. Ili na nešto loše, već što više svakako dolazi, ajde da živimo život dok možemo. Znaš, ono, kad, kad s nekim pričamo o toj temi, mi zapravo, svako od nas ima svakodnevno to, to iskustvo smrti, svaku noć kad idemo spavati uh, smo nesvjesni jel tako mm -hmm. imamo to iskustvo samo što svaki put to iskustvo završi sa ponovno, ponovnim paljenjem svijesti jel tako uh, pa mi je dosta zanimljiva ta tematika kakav je osjećaj kad jednom zaspeš i onda se ta svijest više ne, ne probudi Dosta zani, zanimljivo pitanje. Je zanimljivo pitanje, mogu ti reći, stvarno. Znaš ovaj, što se desilo mi jednom? A, ali ne znaš zapravo ni koliko dugo spavaš. Možda mi da. mi računamo da je to 8 sati, ono, ne pojma. Ko će znaš, ga znati? Je zanimljivo pitanje. Možda je, možda je vrijeme apsolutno nebitno. vjerojatno da, da je totalno nebitno, ali eto mi kao ljudi želimo da uvek sve merimo. Na neki yes. način, tako da... A, srđane, hvala ti što si bio gost lud podkesta. E, želim da ljudi poput tebe ovaj nađu, nađu uh, svoj, svoju, svoj prostor i poziciju za na ovim prostorima da se izraze i da, da dobiju što više publike s druge strane ovaj, da, da dobiješ priliku pomoći što većem broju, broju ljudi do, da, da imaš priliku i dalje se razvijati i rasti ovaj, i raditi ono što voliš e, želim ti puno sreće. Hvala ti što si bio danas moj gost. Hvala tebi na pozivu, maksimalno sam uživao kao se može vidjeti i radujem se nekim budućim saradnjama o kojima smo također pričali i jedva čekam da, da se te neke stvari ostvare. I samo želim da poručim ljudima na kraju tako jedno, jedna rečenica koja je meni znači jako puno to je da se samo jednu misao daleko odprane od svojeg života. Hvala ti. Vidimo se. Bok.